Dobro je ćirilica. Vuk Drašković već deceniju pokušava da ožali Jugoslaviju. Prvi roman mu je bila Katarina, onda Kralj Aleksandar i evo nova knjiga I grob i rob. Demonstranti 27. marta su govorili bolje grob nego rob. Milan Stojadinović je rekao ni grob ni rob. I grob i rob. To je naša sudbina u Drugom svjetskom ratu, pošto je Srbija našla svoju dušu, kako je rekao Čerčil. Da. Aleksandar od Jugoslavije. Roman je o tvorcu Jugoslavije i njegovom ubijstvu. Ubijen je 9. oktobra 1934. u Marseju. Ubili su ga Musolini i hrvatske ustaše. Roman I grob i rob je priča o kraljevini posle ubistva kralja i priča o ubistvu kraljevine, Aleksandrove kraljevine. Ona je ubijena 27. marta 1941. u Beogradu. Ovoga puta ubice Aleksandrove države su britanski agenti, Čerčil i ovde rodoljupci, crnorukci i srpski crnorisci. Između svih njih novinar koji piše dnevnik o svim tim događajima upire prstom u dva najveća krivca. U profesora Slobodana Jovanovića i u patrijarha Dožića. On smatra da je profesor Jovanović sa svojim ogromnim ugledom izvan crkve, u naučnom svetu, u srpskoj eliti, bio drugčijeg stanovišta i patrijarh Dožić kao tumač nebeskih putokaza, da su njih dvojica ostali uz kneza Pavla, da se oficiri ni Mirković, ni Simović, ni ostali koje su oni zavrbovali i koje su Britanci potkupili, ne bi usudili na taj tragični čin samoubistva, odnosno ubistva Samoubistvo Jugoslavije. To je knjiga Danila Gregorića, direktora predratnog vremena, tajnog pregovarača za potpisivanje pakta sa Hitlerom, čovjeka koji je zaobilazio i Ivu Andrića koji je bio poslanik u Berlinu. Jedna neobična figura koja je posle rata bila na robiji u Mitrovici i vodila je tajno odeljenje, taj trust mozgova koji se suprostavio Staljinu, Informbirovu, i pisali su govore za Đilasa u Ujedinjenim nacijama, pisali su naslovne tekstove za politiku, za borbu, iako su bili osuđenici i pod misterioznim okolnostima je ubijen. Njegova knjiga koja je izašla u Nedićevoj Srbiji zvala se Samoubistvo Jugoslavije. Jeste bilo to i ubistvo i samoubistvo, ali u svakom slučaju kraj kraljevine Jugoslavije. Ti reče pakt sa Hitlerom. Nikakvoga pakta sa Hitlerom nije bilo. Mi govorimo o nekakvom trojnom paktu. I to je zapravo poluistina. 25. marta 1941. u Berlinu, u dvorcu Belveder, iz koga je Ferdinand 14. krenuo u Sarajevo, kraljevina Jugoslavije nije potpisala pristupanje Trojnom paktu. To je jednostavno jedan sporazum sa silama osovine, sa Nemačkom, sa Italijom i Japanom o čistoj, zagarantovanoj vojnoj neutralnosti kraljevine Jugoslavije. Nikakve obaveze prema Trojnom paktu kraljevina nije preuzela, čak I ta odredba na kojoj je u početku Hitler insistirao da dopustimo da se u zatvorenim vagonima kroz našu teritoriju, preko naše teritorije mogu transportovati nemačke vojnici i oružje na grčko ratište, i ona je izbačena. I prilikom potpisivanja tog sporazuma u Beču naglašeno je da se daju pune garancije da neće biti nikakvih ni zahteva čak da se koristi teritorija kraljevine iz bilo kojih razloga u korist tog trojnog pakta. Ivo Andrić prisustuje potpisivanju. On je tadašnji naš ambasador u Berlinu i on sjajno kaže: ništa nismo izgubili, sve smo zadržali, ničeg se nismo odrekli. Dao je najsjajniju formulaciju. Kada je vest o potpisivanju i kada je javljeno šta je potpisano, Ante Pavelić, koji je u Italiji sa ustašama, je ogorčen i on daje izjavu da je to najcrnji dan za snove o nezavisnoj državi Hrvatskoj, da su ustaše izdane, da su ih prodali Jugoslaviji, i kaže da još samo imamo jednu nadu, da će srpske budale srušiti ovaj sporazum. Što se 2 dana kasnije desilo u Beogradu 27. marta. Neverovatno je koliko je to sve zatamljeno, sakriveno od naše javnosti. Neverovatno je da recimo 25. marta po potpisivanju Radio Beograd odjednom počinje da emituje posmrtni marš. I cijelo vreme ječi posmrtni marš. A uveče BBC na srpskom obraća se ne jugoslovenskoj vojsci, ne jugoslovenskim oficirima, niti narodu Jugoslavije, nego srpskoj omladini, ciljano srpskim oficirima i srpskim sveštenicima. Gde doslovce, citirat ću, kažu: Srbi, vi morate da budete, da poštujete kosovski zavet i da podelite sudbinu cara Lazara i da se opredelite za carstvo nebesko i da prezrete carstvo zemaljsko. Te reči BBC-a 27. marta izgovorit će patrijarh Dožić sa balkona patrijaršije okupljenom narodu, kad je rekao da je blagosloven ovaj dan, da nema nikakve razlike suštinske, tu je u pravu, između Vidovdana 14. kada je ubijen Ferdinand, između Vidovdana 1389. i ovog 27. marta, jer svakog tog dana srpski narod se je odbacio život, truležno zemaljsko carstvo i opredelio se za smrt, za neprolazno nebesko večno carstvo. To su njegove reči 27. marta, praćene naravno uzvicima bolje grob nego rob. Međutim, mi smo samo nekoliko dana kasnije dobili oboje. I grob, i to stotine hiljada za vreme ustaškog zločina, genocida, stotine hiljada grobova samo na teritoriji levo od Drine, i dobili smo okupaciju. Znači, dobili smo i grob i rob. To je rezultat toga dana i tog pokriča. Ti zaista veruješ da ne bi bilo Jasenovca da nije 27. marta srušen sporazum sa Nemačkom i silama Osovine? Apsolutno ne bi. Moramo da znamo zašto se ovoliki ustupci daju u Kraljevini Jugoslaviji 25. marta 1941. godine. Prvo, Hitleru se mnogo žuri. Već je 200 divizija pripremljeno tajno i priprema se da raskine pakt sa Staljinom i da udari na Sovjetski savez. On se pribojava Jugoslavije. Njemu ne treba nemir na Balkanu. U Grčkoj se ratuje, ali tamo Musolini se zaglavio. Ne može da slomije otpor Grka. A Jugoslavija je formalno bila u vojnom savezu i sa Grčkom i sa Turskom. Vojnom savezu koji je uspostavljen još za vreme kralja Aleksandra. I on, naravno, u tom savezu je bila i Rumunija, ali Rumunija je već uveliko bila uz Hitlera, kao i Bugarska. On se plaši balkanskog ratišta. Nema on strah da će izgubiti rat na Balkanu, nego da će ga omesti u planovima mnogo većim, za njega strateški važnijim, da slomije Staljinovu Rusiju. Zato mu nije stalo do toga da izaziva sudbinu na Balkanu. S druge strane, veoma je interesantno, tu su zapažanja Vladimira Vauhnika, tog sjajnog našeg diplomata. Jedan od junaka tvoje knjige je najveći naš obavještajac koji je bio u Nemačkoj, koji je javio da će Beograd biti bombardovan i koji je pod misterioznim okolnostima umro daleko u Argentini. I ništa o njemu ne znamo. On je javljao knezu Pavlu. Vladimir Vauhnik je Slovenac, ali veliki Jugosloven. Sjajan oficir, najmlađi predavač na Vojnoj akademiji u Beogradu. 30. godine je valjda postao predavač na Vojnoj akademiji u Beogradu. On je javljao knezu Pavlu da apsolutno može biti siguran u to da Hitler je na određeni način srećan zbog ishoda Prvog svjetskog rata i stvaranja Kraljevine Jugoslavije, jer je razbijena Austrougarska monarhija. Hitler je imao stanovište da je ostala Austrougarska, ne bi mogao da proguta Austriju 1938. godine. Ne bi bilo anšlusa, a s druge strane mnogo je poštovao srpskog vojnika iz Prvog svjetskog rata i Vauhnik kaže, on veruje da je te osobine srpskog vojnika da su sada primile, nakalemile i na jugoslovenskog vojnika u novoj državi. S druge strane, prezirao je Musolinija i prezirao je Musolinijeve ambicije da zagospodari bilo čime, pa i našom Dalmacijom. Sve su to bili razlozi zbog kojih... Ali Vuče, nešto nije u redu s nama. Ti si pisac, bio si politički vođa, kralj trgova. U svakoj situaciji kad nam se da da nešto biramo, mi ćemo izabrati sopstvenu izgibeniju, sopstvenu nesreću. To smo uradili posle pada Berlinskog zida, u novom krvavom raspadu Jugoslavije. Nema te istorijske greške koju smo ispravili, samo smo ponavljali još strašniju i čudovišniju. Pa, plan Z4 je repriza. Odbijanje plana Z4 je repriza 27. marta. Pazite, u situaciji kada se nudi Srbima u Hrvatskoj praktično da na jednoj teritoriji Hrvatske imaju najviši stupanj autonomije, srpsku državu u Hrvatskoj državi, da je odavde zapravo ista ona elita, isti oni crnorisci, slični akademici, rodoljupci iz kafana, da su se razmiljali po Hrvatskoj sa parolama bolje grob nego rob u Hrvatskoj državi. Nećemo nikakvu Hrvatsku državu, samo velika Srbija, i odbijen je plan za 4 i usledila je Oluja. Šta mi imamo 99. godine na Kosovu? Isto sa parolama od 27. marta, opet uz odlučujuću podršku režimu, ludom režimu, od srpskih vladika, od srpskih mnogih akademika, od novinara, komentatora. Ali ti si ušao u tu vladu kao potpredsjednik da sprečiš to što će se... Da se suprotstavimo čitavom svetu u ime cara Lazara i njegovog opredeljenja za Carstvo nebesko na Vidovdan 1389. Uzgled bude rečeno, kosovski mit i ta žrtva sjajni su za literaturu, ali su izmišljeni. Toga uopšte nije bilo. Nikakvo pismo Lazar nije dobio od Bogorodice da bira između carstva nebeskoga i carstva zemaljskog, pa se on opredelio za carstvo nebesko i otišao na Kosovo sa ciljem... I kad je izručivan Slobodan Milošević Hagu, doneta je uredba vlade Srbije i rečeno je da Srbija konačno bira carstvo zemaljsko umjesto carstva nebeskog. Međutim, nismo se mnogo usrećili ni poslije izručenja Miloša. Pa ništa se nije promijenilo posle Miloševićevog pada. Osim što je on pao. Čitav poredak, čitava piramida zla ostala je netaknuta i onda ne možete očekivati da će se nešto promijeniti sa ljudima koji nisu promijenjeni. Ja sam razgovarao sa Nemcima i mnogo me je interesovalo na koji su oni način uspeli. Naravno, uz američku podršku pre svega, ali koja im je strategija bila da jednu zemlju koja je bila ploča, uništena potpuno 1945. godine, ubrzo obnove, preporode i postanu motor Evrope. I govorili su da im je prva, formulisali su nacionalne ciljeve, potpuno se odreći, anatemisati, ruglu izvrgnuti politiku nacizma koja je skrivila udes Nemačke. Osloboditi se svih koji su u tome naopakom projektu učestvovali. Sva neprijateljstva toga nacističkog režima pretvoriti u prijateljstva. Ukratko, šta je od ovoga uradila Srbija posle Miloševićevog pada? Ništa. Ništa. Mi, nevjerovatno, mi zapravo sve zaboravljamo, nego odužio sam. Patrijarh Dožić se opredeljuje za carstvo nebesko od 27. marta i to je kraj naše nesrećne države. Da je ostala kraljevina Jugoslavija, da nije bilo 27. marta, sasvim je izvesno, to je bio tajni plan kneza Pavla, Vladimira Vauhnika i još dvojice, trojice ljudi. O tome se nije pričalo. Sačuvati zemlju. Čim Hitler zaglavi na ruskom ratištu, a sve su prognoze bile da će zaglaviti negde do polovine 1943. godine, objaviti rat Nemačkoj, a prethodno se dogovoriti sa Britancima. Predviđalo se da će i Amerika morati da uđe u rat i sa zapadnim saveznicima ovde otvoriti balkanski front i ponoviti podvig Srbije iz Prvog svjetskog rata. To je bio plan, to je bio realan plan. Ali Vuče, ovdje u Srbiji najveći ideal je herojski poginuti, a ne živeti. I taj ideal je ostao i u ratovima 90-ih i u NATO bombardovanju. To je ideal, pa ja ne znam, nije posle 27. marta na nebesku Srbiju se preselio patrijarh Dožić, ni Slobodan Jovanović, oni su živi ostali. Velika je samo jagma bila na Nikšićevom aerodromu, ko će od tih generala, rodoljubaca koji su klicali bolje grob nego rob da se ukrca u avion kad su bežali iz zemlje. A šta je patrijarh doživeo 45. 6. godine? Da kalendar Srpske pravoslavne crkve na naslovnoj strani nema krsta, nego petokraku, i na naslovnoj strani su bile fotografije Staljina i Tita. I to je rezultat... A to su novi svetitelji. Jeste. I to je rezultat 27. marta i mi naprosto ne smemo više da slavimo ovakve datume jer ćemo nestati. Jer u istoriji ima šta bi bilo, kad bi bilo. Ili istorija je onako kakva jeste. Nije moglo da bude drugčije nego što se desilo. I ovo tragično u Drugom svjetskom ratu i u Prvom svjetskom ratu, a i 90-ih zaključno sa NATO bombardovanjem. Pa Srbi vole da razmišljaju šta je bilo kad bi bilo I ja znam da najmanje dvojica mojih kolega, Čeda Antić i Peđa Marković, su napisali knjigu. Ali ne bi mnogo bolje prošli i da nije bilo 27. marta, i da nije bilo sarajevska atentata, i da nije bilo NATO bombardovanje. Njihov zaključak je da tu nema neka razlika. Da je to nacionalni usud. To niko ne zna, zaista. To bi vrlo teško mogli da sudimo. Dakle, ako se vratimo u tom pitanju, dakle, postoje historiografski pravci koji razmišljaju o tome. Srbi sami po sebi su historičan narod, dosta veruju u lične doživljaje istorije, dosta veruju u onome predanju što čuju kao u porodici i reklo bi se da ne prave ni historijske analogije, niti izlače pouke. Svaka nova generacija uči istoriju ponovo. I to smo vidjeli, dakle, kroz ceo 20. vek... Ovo Vuk što piše u svojim romanima, je se to uči u istoriji koja se štampa, ko zna gde, jer vidimo da udžbenici se više ne štampaju u Beogradu, da u novim udžbenicima moderne Srbije piše da treba biti janjičar, da treba primenjivati jedanak u krvi, šta sve čitamo, to se štampa, ja ne znam, u Sloveniji, u Zagrebu, gde se štampa i naši udžbenici. To se štampa i kod nas i naši su autori. Naravno, često se čuje da je paradigma ta nova i drugačija, ali mi smo ranije učili da je 27. mart bio vrhunac otpora fašizmu, nacizmu i on je kao takav slavljen bio i od ravnogorskog pokreta tokom rata i kasnije od komunističkog pokreta, prosto kao jedan izraz protivljenja Nemačkoj, koji se srećno završio, jer je ispalo da je Jugoslavija i Srbija s njom bila na pobedničkoj strani. Međutim, cena koja je plaćena i kad mi pogledamo sa istorijske distance današnje, mi već iz 90. godina smo vidjeli da u stvari da je to jedan bio tragičan trenutak, da je prosto nema trenutka u srpskoj istoriji koja je za možda 36-40 sati donao takav obrt. I da je od jednog relativno korisnog političkog dogovora došlo do otvaranja tragedije. Tako da čak i general Simović, koji je bio jedan vođa puča, je za 6. april zakazao venčanje svoje ćerke. Nije sanjao da će Beograd biti bombardovan. To je verovatno najreprezentativniji primjer te ekipe što je došla 27. marta na vlast. Znači, general Simović je bio toliko samoljubiv da je zakazao venčanje svoje ćerke i to imate u politici da pročitate u objavama za 6. aprila, onog trenutka kada je već napad bio počeo i kada je Jugoslovenski generalštab već 1. ili 2. aprila imao... I Vauhnik već javlja. Ne samo Vauhnik, znači informacija je stigla i sa drugih strana, dakle od našeg atašeja iz Rumunije, sa drugih mesta. Iako je nemačka ta operacija bila improvizovana, ona je bila težišno izvedena da prosto zadovolje taj Hitlerov bes srpskog verolomstva, jer on je zazirao Srba, kao što kaže Vuk, ali odjednom se 27. marta se vratio na taj stari stereotip o Srbima kao verolovnoj naciji i onda je on prvo rešio da kazni Srbe tako što će uništiti kao srpsku prestonicu, a potom izvršiti skraćenje fronta kroz Makedoniju, eliminisati i jugoslovenske i britansko-australijsko-novozelandske snage u Grčkoj i završiti problem što je god moguće brže, tako da reklo bi se to je operacija koju on ad hoc izveo, ne bi li se što pre okrenuo prema Sovjetskom savezu, sa zakašnjenjem je to krenuo kasnije, ali posljedice po Jugoslaviji su bile toliko tragične da je prosto ona sagorela u tom svom otporu koji je dat, a prosto nerazumno čini mi se da moram da se vratim na interpretaciju Gregorićevu koji čak i sumnja da je Knez Pavle možda bio instruktiran da ide tim pravcem, ne bi li na taj način uvukao Jugoslaviju rat, jer Britancima je bio potreban saveznik. Oni u tom trenutku na evropskom kontinentu nemaju saveznike osim Grčke, a i Grčka je pritisnuta i taj mali ekspedicijani korpus koji tamo dođe nema neku posebnu borbenu vrednost u odnosu na nemačke snage koje su prikupljene, tako da su oni radili na sve moguće načine da Jugoslaviju privuku sebi i da je uključe u ratne operacije. Sad vi možete da Pavla Kneza Pavla tumačite i kao mudrog političara koja je išao ka 25. martu, ili da čitate Dalena Gregorića pa da kažete ipak je on bio britanski čovjek koji je na kraju pustio da Simović i društvo odrade puč i na taj način uvuku Jugoslaviju. Evo, u ovoj knjizi I grob i rob krije se razlog zašto Srbija još nije u Evropskoj uniji. U Evropskoj uniji su primali samo zemlje koje su sa cvećem dočekale Hitlerove trupe. Nas su morali da bombarduju i 6. aprila 1941. I za Uskrs 1944. I u 24. marta 1999. I mi se još uvek nismo ni popravili, ni opametili. Pa to je ono sa početka vaših pitanja. Znači, to je taj tragični usud 20. veka. Znači, izgleda da smo taj voz više puta promašili i vi kad jednom uđete u pogrešan voz, pa drugi put, to je onda... Ja ne znam šta radite vi, srpski istoričari. Zašto ne pišete o tom narodu koji je u 20. veku 5 puta ustao protiv najvećih imperija svog doba. I protiv Turske, i protiv Austro-Ugarske, i Nemačke u Prvom svjetskom ratu, i u Drugom svjetskom ratu protiv Nemačke, i protiv Staljina 1948. i protiv novog svjetskog poretka i globalizma 90-ih i baš na proslavu 50. godišnjice NATO pakta. Nije Tito udario na Staljina, nego Staljin je udario na Tita. I Tito je imao da bira. Ili da ode u Moskvu, da mu skinu glavu, ili da odavde pruži otpor. Staljin je počeo sukob. Tito je tad znao da treba ući u NATO pakt, što nismo mi znali 90. godina. Peti kongres, samo izvinim, Komunističke partije Jugoslavije koji smo učili da je razračun sa staljinizmom. Tito je govor na 5. kongresu završio pokličom da živi genijalni drug Staljin, vođa međunarodnog. U tom trenutku se još uvijek nije znalo u kom to pravcu ide. To je tek mjesec dana posle rezolucije. Mislim, ja hoću da se vratim na ovu tvoje pitanje s početka. Znači, mi smo 2 puta ušli u pogrešan voz. U jugoslovenski voz i u komunistički voz. I onda nema razloga da se čudimo sad otkud mi na pogrešnoj stanici, na ko zna gdje... Evo, nas upozorava i američki ambasador da smo uvek na pogrešnoj strani istorije. Jugoslovenstvo samo po sebi za jednu Srbiju koja se iscrpla u Prvom svjetskom ratu, dala tolike tragične žrtve, toliko se potrudila da odbrani svoju državu i da doprinese savezničkoj stvari i da tu tragičnu cenu unese u Jugoslaviju, a potom da pristane na komunističku pošast i da onda živi još 40 godina u još jednoj zabludi, naravno da će da rezultat bude takav 20. veka. Ali mi se sa nostalgijom sećamo svih svojih zabluda. I komunističke, i jugoslovenske... Možda ti, ja baš ne. Ne, ja se sećam mladosti svoje. Da. Znači, nemoj da mešaš mladost i komunizam, molim te. Ali hoću da kažem, znači, vi kad pogledamo 100 godina, mi smo danas na istom mjestu gdje smo bili 1912. teritorijalno, materijalno, ljudski i tako dalje. Ispada da smo tih svih 100 godina potrošili uzalud. Ali kažu da to nije kraj komadanja Srbije, da će nas svesti na granice Berlinskog kongresa. Ja se nadam da... 878. Da neće, ali... tendencija je takva da nas ljudi i dalje doživljavaju kao negativne i kao nekog na kome možete da eksperimentišete sa svim mogućim političkim kombinatorikama. Vidimo, to i danas postoji. Ja se nadam da je ta priča završena, ali znajući da istorija uvijek ovdje ide najnegativnijim scenarijima, svašta možemo da očekujemo. Gojko, možda istoričari, možda političari nisu u stanju da ovo opišu. Veliki pisci treba da opisuju srpske zablude. Što se toga tiče, dakle, i srpska književnost je puna tragičnih raskola i velikani srpske književne umetnosti nisu se baš previše proslavili u vremenima, dakle, do 1941. i u vremenima posle 1941. Ja ću samo napraviti jedan mali iskorak i reći, dakle, ovo što Vuk Drašković radi jeste jedna vrsta Don Kihotskog poduhvata. Ali to je ono što bi svako trezveni, svako normalan morao da uradi u nekoj vrsti dijaloga sa svojom prošlošću, ne obračuna. Dakle, obračuni su nas uvek odveli u pogrešnom pravcu. Dakle, potreban je dijalog, a očigledno dijalog na ovim prostorima niti živi, niti stanuje. Niti ima prilike da se vrati bez obzira nekih silnih najava da ćemo, eto, konačno imati i ministarstvo za dijalog. Ne znam šta to znači, ali... Dakle, kad pogledamo razdoblje između dva svetska rata i kad pogledamo pisce poput Dragiše Vasića, Stanislava Krakova, jednog Andrića i tako dalje, seriju izuzetnih pisaca koji su zapravo prvi svetski rat doživjeli kao apokalipsu. Dakle, oni se nisu bavili herojstvima, oni su se bavili tragičnim dimenzijama onoga što smo iskusili u toj ratnoj apokalipsi Prvog svjetskog rata. Dakle, Stanislav Krakov u romanu Krilima, koji je, usuđujem se reći, jedan od najboljih kratkih i poetskih romana o tragičnom trenutku i srpske istorije, i srpske tradicije, i srpske kulture. Dakle, taj roman i taj Stanislav Krakov je maltene bio zaboravljen, ispisan i vraćanje Stanislavu Krakovu i to je ona tragedija koju mi živimo i u ovim vremenima. Dakle, postoji jedan krug intelektualaca, pa među njima su istoričari. Emigrant, nesretnik, napisao je memoare o čoveku sa Balkana. Za njega smo saznali tek 90-ih usred ove nove izgibe. Pa sticajem okolnosti, ja sam ušao u tu priču i iščitavajući, baveći se baštinom i mislim da je ključ za mnogo toga da se mi vratimo ipak u ono što je bilo zajedničko i da nađemo neka zrna koja su možda plodotvorna i možda lekovita za ono što bi nas možda čekalo. U tom smislu sam i hteo da kažem da je, recimo, to što radi Vuk Drašković je zaista veliki intelektualni i moralni podvig u ovoj kulturi. Kažem to iz prostog razloga što ja nisam niti neko ko je pripadao bilo koje političkoj poziciji unutar onoga što se dešavalo posle raspada Jugoslavije. Ja imam nekakva svoja stanovišta koja i ne napuštam, koja zagovaram, ali to je već jedna privatna priča. Ipak bio si u Demokratskoj stranci i protiv Vuka Draškovića. Ne, nemojmo tako pojednostavljivati. Dakle, Vuk Drašković je neko ko je vodio tu priču na možda ubedljiviji i najdinamičniji način. Vuk Drašković je zloupotrebljen. Dakle, svi koji su se kačili na taj voz... Ušli su u parlament, postali su važne ličnosti, postali predsjednici, premijeri. I onda su postali i uradili su to što su uradili. Međutim, kad kažem da je ovo pionirski poduhvat. Dakle, Vuk Drašković možda se na neki način i zapravo raskida, ne kažem, obračunava sa nekim svojim zabludama. Iz prostog razloga što je on shvatio da je jedna Jugoslavija možda bila pogrešan voz, možda je bila pogrešan izbor. Ali u svakom slučaju napraviti neku državu u vreme kada su s druge strane bili protivnici i neprijatelji koji su pucali na onoga ko je pobjednik tog Prvog svjetskog rata, to je jedan, usuđujem se reći, jedan čin na koji je možda mogao biti samo spreman kralj Aleksandar. I tu zabludu je on platio. Dakle, Vuk Drašković je, vrativši se u istoriju, a hteli mi to ili ne hteli, moramo se mi vratiti i pitati se zašto je bilo to što se dogodilo. Zašto su se dogodili ti pokolji? Zašto se dešavalo to što se dešavalo? Gde su te greške počinjene? Dakle, nevolja je u tome što niko ni s jedne strane ne priznaje grešku. Dakle, mi Srbi ne priznajemo greške jer mi smo radili epohalne stvari. S druge strane također ne priznaju greške, tako da su i oni radili epohalne stvari. Kad se sve to raspalo, onda se ispostavlja da i oni koji su žestoko radili na raspadu shvatili su da je napravljena velika greška. Ja ne mogu nikada zaboravim jedan neobičan detalj. Željko Vuković, koji je Hrvat iz Bosne, sjajan novinar, jedan plemenit čovjek, došao, bio je novinar Novosti i on je obilazio te putujuće cirkuse razgovora među gospodarima naših sudbina i ubicama naših sudbina. I kad je valjda bio posljednji razgovor u Splitu, on je došao sa jednom tugom i rekao, stvar je gotova. Kaže da su u tom trenutku odbijanje, žestoko odbijanje o bilo kakvoj konfederaciji Miloševićevo i Tuđman i slovenački predsjednik slavili. I to su proslavili. Dakle, tu su te greške. Dakle, ne razmišljaš u šta ulaziš. Ali Gojko, posle svega, bolje da ništa nismo uradili, bolje bi prošli nego što jesmo. Ne, to jeste tačno. Dakle, to je tačno. Da smo se žalili Amnesty International, bolje bi prošli. Ali, dakle, priča o Jugoslaviji je verovatno jedna od najsloženijih priča u evropskim okvirima. Dakle, nije to što se dogodilo, očigledno se događalo zato što je neko s druge strane, da li britanske obaveštajne službe, Amerika i tako dalje, nikako da se izvučemo iz tog užasa takozvanih zavera. Ali očigledno nešto se jeste dešavalo. Dakle, i Vuk Drašković u svoja 3 romana pokušava da taj problem postavi na prave osnove i da kaže, evo, to je bilo tako, sve te stvari su istorijski iskrivljene, da je postojao bilo kakav razum, da su poštovane ili da se iz grešaka učilo, po svemu sudeći se ne bi dogodilo. Dakle, Vuk Drašković prvo počinje sa epilogom. Dakle, raspala se Jugoslavija i pita se ko je ubio Katarinu. Dakle, to je roman o raspadu Jugoslavije, ove postkomunističke. Drugi roman je Kralj Aleksandar od Jugoslavije. Dakle, neko ko je stvorio jednu utopiju koju je verovao. Dakle, nije on stvorio da bi bio, ne znam, gospodar ogromnog geostrateškog prostora, nego je stvorio jednu nesrećnu zemlju koja je imala tradiciju. Dakle, južnoslovenska ili jugoslovenska ideja... A to je san čitavog 19. veka koji je nastao u Zagrebu, jako su se zvali i Iliri. Josip Juri Strossmayer je bio jugoslovenski orijentisan. Ljudevit Gaj i drugi su stvarali tu južnoslovensku ideju. Dakle, živjelo se za neku vrstu slovenskog zajedništva na tim prostorima. Dakle, kad to gledamo, recimo, u evropskim zemljama, pa stvaraju se nekakva zajedništva, ali očigledno živimo u vremenima gde se ta takozvana zajedništva razbija. Ali govorilo se da je kasno stvorena da bi stvorili Jugoslovene, jer već su stvorene nacije u 19. veku. 18. je kasno. 871. kad su Italijani i Nemci se spojili, jako su bili raznorodni. Da, ali Kralj Aleksandar hoće da spoji te nesrećne nacije koje imaju neku zajedničku kulturu, neki zajednički jezik. Dakle, mogu da se sporazumevaju. Šta je, dakle, identitetski znak je razlog da se sve razori, pa da svako u svom toru ili oboru živi nekakvu svoju priču, da živi u nekakvom sopstvenom koncentracionom logoru, da ga nije briga šta se s druge strane dešava, a s druge strane imamo mnogo toga zajedničkog, možemo, dakle, biti u nekoj vrsti stvaralačkog dijaloga. Zanimljiv je fenomen. Dakle, i kriminalci, i zlikovci, i političari su našli nekakav zajednički jezik i posle razaranja ove Jugoslavije... Jedino je bratstvo jedinstvo u mafiji ostalo među kriminalcima. Jedino teško dolazi do dijaloga među kulturama. Tu i tamo se nešto dešava. Međutim, ono što je najtragičnije, dakle, te podele koje su očigledno karakteristika ovih bivših zajedničkih prostora, a i karakteristika i u okviru nacionalnih okvira, jeste zapravo postojanje mržnje kao ključne i etičke i estetičke kategorije. Kad kažem estetičke kategorije, zapanjujuća je činjenica da kritička misao, ozbiljna kritička misao u srpskoj kulturi ne primećuje da Vuk Drašković ispisuje nekoliko romana o nečemu što nam je zajedničko, čak i oni koji su takozvani jugonostalgičari. Oni neće da čitaju romane Vuka Draškovića jer je Vuk Drašković omražen. Da je nacionalista, da je on srušio Jugoslaviju. Vuk opisao je Jugoslaviju koju oni vole. On opisao prethodnu koju baš niko ne voli. Ali kakva je to ogromna razlika između Kraljevine i Jugoslavije u kojoj postaje Krleža? Ne, velika da. Ne sporim ja. Čak i u percepciji tih navodnih Jugoslovena. Postojali su veliki intelektualci koji su najnormalnije razgovaraju. Marko Krleža je dolazio u Beograd. U Beogradu je pokrenuo časopis Danas. Da li je bilo šta danas moguće? Mujević je žive u Beogradu. Mujević je žive u Beogradu skoro decenije. Matoš je žive u Beogradu. Matoš je slavio Beograd. Ujević je voleo Beograd. Sve to što je i kod Matoša i kod Ujevića, nekakva južnoslovenska ideja, to se jednostavno briše. Zašto? Dakle, mi sad stvaramo neke nove istorije, neke nove istine koje su zapravo laži i podloga za neke nove sporove i sukobe. Ili se opredeljujemo zato da tu našu zajedničku prošlost spalimo i da ništa ne postoji. Ali Gojko, evo mi živimo u jednom vremenu. Znači, 30 godina posle tih krvavih ratova 90-ih. Mi smo otprilike kao Nemačka i Francuska negde 60 godina kad su sarađivali, kad su stvarali Evropsku uniju. I ne mogu da se dobiju nigde izbori bez mržnje prema Srbima. Jer recimo u Hrvatskoj je srpsko pitanje rešeno. Srbi su proterani. U Makedoniji Srba gotovo i nema. U Crnoj Gori videli smo kakva je to bila mržnja prema Srbima. Znači, ako mrziš Srbe, ti možeš da dobiješ izbore. Ako pretiš Srbima da ćeš da im naplatiš ratnu štetu, da ćeš da proteraš Srbe. To je još uvek do dana dana. Milomire, nisi pravo. Sad u ovi novi hrvatski izbori su pokazali da i tamo je dobio HDZ koji više nije igrao na tu kartu, jer već i sada situacija ekonomska takva da ta priča može da prođe do nekle, ali ne do sabora. Znači, ne da imaš većinu. Tako da čini mi se da se taj stereotip Srba kao arhineprijatelja postoji. Vi kad gledate hrvatsku štampu ili hrvatske određene medije, oni dalje žive kao da je 1991. godine, kao da su to krizni štabovi, oni 1991. godine, ista je retorika. Mislim, a ako si pratio... Kao opsada Vukovara. Malte ne, da. Kao da nije pošto ni Haški tribunal, ni kao da sve to se nije desilo, ali već vidiš da ovi novi izbori su pokazali promenu. Jeste Škoro sa družinom imao dosta pristalica, ali je ekonomska priča, briselska varijanta, svakodnevni život ipak odneo prevagu. Ali jugoslovensko strašilo i dalje preti. Evo videli smo, kad se pojavila ideja malog Šengena, odmah skaču i u Podgorici, i u Prištini, i u Skoplju. To je nova četvrta Jugoslavija, to je Dušanovo carstvo. Ali, Milomir, u svakoj to ti država jugoslovenska struja je veoma živa. U Hrvatskoj ti imaš raspoloćen politički ambijent na ove Hrvati i na ove koji su na neki način Jugosloveni. To jugoslovenstvo je veliki bauk u tim državama, možda čak više nego velikosrpska agresija koju često pominju. Čini mi se da je to refleks toga. Kada će bauk Jugoslavije prestati da plaši nove generacije na Balkanu? Pa, odgovorit ću tako što ću početi sa jednom replikom Bojanu i nadam se, Bojane, da se nećeš naljutiti. Uveren sam da Jugoslavija nije zabluda, velika zabluda srpskog naroda, nego da je Jugoslavija najveći državotvorni uzlet srpskog naroda i da je tvorac Jugoslavije Aleksandar, najveći državnik u istoriji Srba. Zašto ovo kažem? Ne mogu ja srušiti svoju kuću, a onda postojanje te kuće proglašavati za sopstvenu zabludu. šta ima pred sobom Aleksandar 18. godine 8. novembra kada ulazi u Beograd. 1/3 stanovništva, odnosno gotovo polovina pušci doraslog muškog, nestala u Velikom ratu. Srbija je bogalj, opljačkana, uništena. Konja nema. On moli Francuze da naši ranjenici koji se vraćaju iz francuskih bolnica da puštaju ove što imaju noge. Nemojte ove bez nogu, nemamo konja. Zadržite ih još neko vreme. Ima pred sobom sljedeću sliku. To je ta Srbija do Save i Drine. U Vojvodini, u Bosni, Hercegovini, Crnoj Gori, Hrvatskoj, Sloveniji on ima pred sobom sliku da živi više Srba nego što ih ima u kraljevini njegovoj Srbiji. Priče naknadno nakalemljene kako se je mogao ujediniti sa Hrvatima koji su se protiv nas borili. Pa protiv nas su se borili i Srbi. Koji su bili s druge strane. Koji su bili s druge strane. Veliko je pitanje da li je na Ceru ili na Kolubari bilo više Hrvata u redovima Ostrugara ili Srba. Srbi su se sjajno pokazali na frontu protiv Italije, naše ratne saveznice, recimo na Pijavi i tako dalje. On ima pred sobom britanska mešetarenja da se na određeni način spasi Austrija. S tim da se Jadransko primorje celo da Italiji, pobednici iz Velikog rata. Ima Wilsonovu deklaraciju. On zna da će glavnu ulogu na konferenciji mirovnoj Versaju imati Amerika. 14 tačaka. Jedna od tačaka je da se da pravo na samopredeljenje malim narodima. Pa se pominju Slovačka, Češka, Slovenija, Hrvatska, Bosna. Znači, odjednom, šta da radi? I on tada vuče rizičan potez i kaže ja ću da proglasim stvaranje, ujedinjenje. On koristi raspoloženje za ujedinjenje u narodu, u većini ljudi, u Bosni, Dalmaciji, ali istom u strahu od Italije, je za ujedinjenje, za zajedničku državu. Slovenci beže iz Austrije. Slovenci, Hrvati. On koristi tu situaciju. Pri tome, on je odrastao na Cetinju i učio od Nikole, pa i od Njegoša kao dete, slušao o Jugoslaviji i o jugoslovenstvu. Samo naš omladinci, niko ništa nije pitao. Čekaj, nije pitao i nije trebao. I svaka mu čast što nije pitao. Čak ste vi divni Srbi došli da pokorite nas pitome. To je tačno. Aleksandru, možeš prigovoriti... Slušaj, više nismo oporavili od dolaska Vuka Draškovića i Šešelja u Srbiju. Evo, do dana današnja. Čekaj, pazi. Vuk je pravo. Istorijski trenutak je takav da onaj koji odlučuje vrlo je tu, što bi se rekao, delikatna stvar. On ima, kakva da je, bila je neka podgorička skupština, ujedinjuju se sa Kraljevinom Srbijom za privremeno, ko kažu, za koji dan, do stvaranja velike države. Čekaj, ti si ovom knjigom uvredio osjećaje nas, Šumadinaca, Obrenovićevaca, koji smo pokušavali kao pitomi ljudi da uđemo u Evropu, makar kao svinski trgovci. I ti ovdje reklamiraš neke divlje ljude preko Drinske. Prekodrinski Srbin, ja sam Srbin uz Drinu. Dakle, i ne mislim da je Vuk Drašković uvredio, ali postoji mnogi koji jesu povredili i koji su došli tu i odatle su napravili ono što su napravili zlo. Evo, ja baš sam uvredio, ja bih da zapravo se izvinem u nastavku činjenicama. Podgorička skupština, ujedinjenje privremeno sa Kraljevinom Srbijom, Pa će i nje nestati. A evo sad, poslije svega oni kažu da smo mi krvni neprijatelji Crnogoraca, da su Crnogorci jedini digli božićni ustanak protiv te Jugoslavije. Jesu digli, jer, ali o tome ako budemo vremena kasnije. Znači, Vojvođani... Crnogorci shvatili da je deda trebao da nasledi unuka, a ne unuk dedu. I tako je nastala Jugoslavija. Aleksandar, a i Nikola, napravili su grešku. Aleksandar zato što je bio u velikoj žurbi, Nikola zato što je bio izvan Crne Gore i što je bio već pod utjecajem Italijana da ne dozvoli stvaranje unitarne Jugoslavije. Aleksandar nastupa sa idejom jedna država, jedan narod, trojedan narod, jedan kralj. Hrvati hoće tu jednu državu, ali neće jednoga kralja i neće da budu jedan narod preko svojih političkih vođa. Nego kažu, bilo bi dobro da to bude jedna federacija ili konfederacija austro-ugarskih Srba, odnosno Jugoslovena, znači svih onih teritorija koje su do 14. bile u sastavu Austro-Ugarske, da sada te teritorije čine Republiku Hrvata, Srba i Slovenaca. Pridobijaju Nikolu, da i Nikola podrži to, pa da oni budu u nekoj federaciji sa kraljevinom Srbije. Da se ona zgažena, istrebljena Srbija priključi tim. Aleksandar je... To je bilo, država SHS je postojala 2 mjeseca od priključenja. Aleksandar je imao plan da Nikola dođe u Beograd i da se sa đedom dogovori da i ne bude Podgoričke skupštine, nego da Nikola kao kralj Crne Gore i ovaj kao regent, kad bude došao taj 1. decembar, zajedno prime adresu u ujedinjenju i objave da Kraljevina Srbija i Kraljevina Crna Gora stupaju sada u Kraljevinu Srba, Hrvata i Slovenaca i gase svoj državni identitet. Obe kraljevine. On je to pokušao nekako sa đedom da se dogovori, međutim ovaj je tražio, možda ti mene zoveš u Beograd, i ko si ti? Ja sam kralj, a ti nisi kralj. Ja sam ti đed. Kako da dolazi đed unuku na noge? Unuk valjda treba dođe đed, da ti mi ne daš da dođem na cetinje. Znači, komplikovana priča, možda malo i banalna. Aleksandru se žurilo. Nema vremena. On mora da stvori tu državu ili države neće biti. Vojvodina se ujedinjuje sa Srbijom, a on ne saziva Skupštinu Kraljevine Srbije. U Zagrebu imaš odluku Narodnog vijeća o ujedinjenju. Jedino Skupština Kraljevine Srbije se ne saziva. Ona je doduše razbacana, mnogi poslanici su još na Krfu, neki su u Ženevi, neki u Parizu. Ali Aleksandar je protiv toga jer se plaši. I to razumno se plaši. Da će prevladati crnorukci i crnorisci, isterijini rodoljupci, koji su bili uvek najglasniji u slavskom Beogradu. Znači, jedan sloj u srpskom narodu opasno opasan po srpski narod. Jednosmerne... Čekaj, ovo je antisrpska projugoslovenska? Ne. On se plaši jer imate koncept crne ruke koji zastupa njegov rođeni brat. On kaže, Aleksandre, preko Drine, uzmi što je naše. Muslimane u Tursku, ko neće u vjeru prađedovsku, proćerati u Tursku. Hrvate, proterati u onaj deo Hrvatske što ostane. Hrvatske Srbe, otuda proterati u veliku Srbiju. I da imamo svoju državu. Prvo, to svijet ne bi dozvolio. Drugo, to je nacistički projekat. Aleksandar... Čekaj, ta ideja prevladala tek 90. godine. Ne, ta ideja živi i danas. To je strašno. Aleksandar mu kaže, čak i kad bi to bilo moguće, ja to nikad ne bi pristao. To ni Milošević nije mogo da ostvari. Nikad ne bih ušao. Aleksandar kaže, Đorđu, nikad ne bih ušao, čak i kad bi to bilo moguće. Kad se ne bi svijet umešao. Ni u Bosnu, ni u Hrvatsku. Kao osvajač, kao okupator, nego kao ujedinilac. Ali njega nisu priznali ni kao oslobodioca, ni kao ujedinitelja, nego kao okupatora. I presudili su mu 1934. Ali od početka, od 1918. je jači pokret da rasturi tu zemlju nego da je sačuva. Stvorio je Jugoslaviju. Ali, Vuče, ti se praviš da nije u Skupštini, u Beogradu. Puniša Račić besan što hrvatski poslanici ga izađivaju i kažu koliko košta ta vaša krvska i mahčana, ajde da platimo i da se raziđemo. Ali to je netačno. To je također netačno. Nikada to Stjepan Radić nije izgovorio. Aleksandre, pošalji račun koliko košta ta vaša srbijanska, srpska krv prosuta na Kajmakčalanu, pa da vam je platimo i da učutite. Izgovorio je lider hrvatskih Srba Svetozar Pribićević u Zagrebu. A nikad Stjepan Radić. Stjepan Radić je bio srećan, naravno, što je to Pribićević izgovorio, ali zašto da ono što je rekao Pribićević, da prebacujemo sada Stjepanu Radiću, koji je uzgled, dok je ovo Pribićević izgovarao, na vešt način pisao pesme Kralju Aleksandru i recitovao ih u Narodnoj skupštini. I išao na oplenac i polagao venac na grobnicu kralja Petra. I išao u Čačak da se nađe sa vojvodom Stepom, nešto da se dogovara s njim. Znači, stvari ne izgledaju uopšte onako kako smo učili, ako smo isto učili dobro. Niko od nas ne pamti kraljevinu Jugoslaviju, Aleksandrovu kraljevinu, niti pamti ono vreme posle Aleksandrove smrti kada je samo Nemačka imala stopu privrednog rasta veću od one koju je imala kraljevina Jugoslavija. Taj Milan Stojadinović je verovatno bio najveći ekonomski genije koga smo imali. Ogromna harizma. Čovek koji je sa lakoćom ujedinjavao partije muslimanske, slovenačke, srpske u jedinstvenu nekakvu radikalnu zajednicu, jer jugoslovenska radikalna zajednica zvana Jereza, i pobeđivao ubedljivo na izborima. Čovek koji ima tako uticaj na knjeza Pavla da kad se organizuju one sulude litije, takozvane krvave litije. Protiv konkordata sa Vatikanom. Protiv konkordata. Znači, protiv jednog ugovora da katolička crkva u Kraljevini Jugoslaviji bude izjednačena u pravima i obavezama sa pravoslavnom crkvom. To je ideja kralja Aleksandra. Njegov đed Nikola je potpisao konkordat IHH. Kraljevina Crna Gora njegova potpisala je sa Vatikanom. Dakle, posle tih litija umire Varnava, patrijarh. Otrovan. Priča se da je otrovan, možda i jeste. Bio je veliki zagovornik Velike Srbije, Đorđa Karađorđevića, Crne ruke, Velike Srbije koju je Milošević pokušao da stvori 90. godine. Bio je veliki protivnik kralja Aleksandra. Smatrao je, eto, da je Aleksandar trebao 18. godine da počini zločin i da ugazi u krv na silu stvarajući nekakvu proširenu Srbiju koju nije mogao ni stvoriti. Kad je umro i pukla priča, još i da je otrovan, ni knez Pavle, ni Milan Stojadinović, niti i jedan ministar odlaze na sahranu takvom patrijarhu. Nema ni vojnih plotuna, ni državne počasti pri sahrani. Eto, to je bila ta Jugoslavija, nego... Ali, Vuče, šta je virus jugoslovenstva toliko... Vuče, zašto je taj virus jugoslovenstva toliko jak bio? Da je zasenio srpstvo... Do te mere došli do ovoga što vi govorite. A jedino su Srbi hteli da budu Jugosloveni. Mi ne pamtimo kraljevinu Jugoslaviju. Pamtimo i ovu. Mi smo jedini bili... Ne, ja se izvinjam. Svi mi pamtimo, Gojko, molim te, svi mi pamtimo ovu drugu Jugoslaviju. Čemu pričaš ti? Da Milo Đukanović nije proglasio nezavisnost Crne Gore i beogradski pašaluk bi se zvao Jugoslavija. Jada Ciganlija s Beogradom bi se zvao Jugoslavija. Ja ne shvatam količinu jugoslavenstva koja je zacarila među Srbima. To je već karikaturalno. Druga, što smo mi ubili Katarinu, a onda smo ostatke od raskomadane Katarine i dalje nazivali... Zašto su Srbi jedini odustali da budu Srbi u Jugoslaviji, da su svi ostali i Hrvati, i Slovenci, i muslimani, i Albanci. Evo vidimo, neki dijelovi tih naroda i Hrvata, i Slovenaca u Austriji, u Mađarskoj, dijelovi Makedonaca oko Soluna. Svi su uspeli da asimiluju te narode. Jedino su ti narodi u Jugoslaviji mogli da nastave svoj nacionalni razvoj. Pa ja mislim, dakle... Nema više Hrvata u Austriji, u Mađarskoj, u... Ima Hrvata i u Mađarskoj, ima Srba u Mađarskoj, ima i Srba i Hrvata i u drugim prostorima. Međutim, postoji nešto što će očigledno ostati zagonetka za sva vremena. Dakle, jedna dobra utopija. Ispala je utopija. Da, ispala je utopija. Da to nije država, da je to knjiga, bila bi dobra knjiga. Zamisao je bila dobra, međutim, mnoge stvari koje su se dešavale ranije, a sve kod nas, ono što se dešava ranije, jeste prostor za manipulacije u vremenima u kojima živimo. Dakle, ta priča danas jugoslovenska ili jugonostalgičarska priča je zabranjena tema u nekim sredinama. Dakle, u Hrvatskoj o svemu možete pričati. Može sve. Ali da može na ovim prostorima da živi ideja, ne znam, i da mogu da stvaraju i Srbi, i Hrvati, i Slovenci, to zapravo govori o otvorenosti ove sredine koja se po svaku cenu guši da bi se zatvorilo u jedan tor, da bismo se ogradili i da bismo tu živjeli nekakvu svoju priču. Ako se ono što je u ovom našem trijalogu zanemareno jeste fenomen kulture ili nacionalnih kultura na prostorima bivše i socijalističke. A Gojko, nekad se bežao u Beograd od svake nepravde, od neslobode. Beograd je bio simbol svega. Beograd je bio balkanski New York. Sad je Beograd postao najoklevetaniji grad na Balkanu. To jeste, nažalost. I postoji ono što je naša krivica, a postoji nešto što ja nikad neću razumeti. Dakle, i u Beogradu postoje... Čak oni koji su traže utočište u Beogradu, sad ga kleveću. To je za mene stvar svakog pojedinca. Dakle, neko je čovek, pa ne želi više da bude čovek, nego želi da bude klevetnik. Dakle, priča je toliko složena u prostoru kulture, pa samim tim i u prostoru istorije. Dakle, ono što je istorija kulture ili kultura. Pa 20. godina, odmah posle 18. želi se stvarati neki zajednički jezik, da li jugoslovenski. Želi se stvarati jugoslovenska nacija. U toj priči učestvuje veliki broj intelektualaca. O tome mi skoro da ništa ne znamo. Dakle, Antun Barac je, dakle, i 40. godine objavio knjigu Jugoslovenska književnost. Dakle, Antun Barac, jedan od najznačajnijih kritičara... Najveći hrvatski istoričar je napisao knjigu o Jugoslaviji. Da, Viktor Novak je napisao antologiju jugoslovenstva. Dakle, tu postoje stvari koje mi ne znamo, a zaboravljamo. Kultura, političari se dogovore, političari se zakrve, političari gaze po krvi, bez obzira čija je, a onda odjednom oni stvaraju neku novu priču. Kultura je potisnuta i iza kulture jedino vredi zabran. Međutim, ono što je za mene zapanjujuće danas, dakle, u ovoj sredini postoji nekoliko slojeva. Ja bih rekao da postoji ono što je radikalno levo i ono što je radikalno desno. Njima je zajednička samo jedna ideologija. Oni bi vešali jedni druge. Odnosno, oni koji su takozvani lažni jugonostalgičari će držati ili zapravo uperiti prstom u ljude koji se sa njima ne slažu. Oni koji su radikalni nacionalisti, bez obzira što su biću pojednostavljeni. Oni koji su se školovali na književno-teorijskoj misli hrvatskih izuzetnih poslenika teorije, danas s prezirom govore o tome. Dakle, ja sam doživeo da mi je jedan takozvani ugledni, veliki srpski patriota i verovatno takozvani najznačajni srpski intelektualac koji se bavi fenomenom duha samoporicanja, a očigledno je to problem koji on ima i sam sa sobom, nagrdio me zbog toga što sam i njegovi, naravno, pioni, što sam objavio književnu, zapravo teoriju književnosti Milivoja Solara iz koje smo mi svi učili šta jeste moderna teorija književnosti. A pritom taj Milivoj Solar nikad nije bio hrvatski nacionalista. Dakle, moja jeres je što sam ja objavio i što objavljujem hrvatske teoretičare i velike hrvatske pisce u Beogradu. Ja ću to činiti dokle god bude mogao. Ali koliko imamo situaciju da smo doživjeli da Stanko Vasić, autor sukoba na književnoj levici i biografije Krleže i krležologije, napiše esej da Hrvate srpska književnost više interesuje kao bugarska neka. Pa ja sam sticajem okolnosti poznavao Stanka Vasića i mislim da je to onaj trenutak kad on zapravo... A u tom času on živi u Amsterdamu. Pritome, on je bio jugoslovenski orijentisan intelektualac. Dakle, on je bio prijatelj Svetozara Petrovića. Dakle, jedan je Srbin, drugi je Hrvat. Oni su se borili za ovu Jugoslaviju i ne verujem da je to nešto što se mora... I on kaže da su im Bugari bliži od Srba. Pa dobro, to... E sad, šta bi to trebalo u prevodu da znači? Da ja precrtam Stanka Lasića i kažem da je on potpuno beznačajna figura, jer je... Dakle, ne. Iako je on obeležio našu mladost. Stanko Lasić je obeležio našu mladost i Stanko Lasić je radio ono u hrvatskoj književnosti i kulturi. I naučio nas je da razmišljamo suprotno od tog dogmatskog komunizma. Naravno, on je napravio jednu kapitalnu, rekao bih, kritičku biografiju Miroslava Krleže koja je zapalila Hrvatsku i zbog koje je Krleža poludeo, da tako kažem. A Lasić je morao da traži uteh u Amsterdamu. Taj Lasić je na neki način proteran iz Zagreba sa Filozofskog fakulteta jer su tu vladale neke druge priče. Dakle, kad bismo pojednostavili, onda bi rekli, aha, i Lasić je bio hrvatski nacionalista. Nije tačno. To su gluposti. Dakle, Lasić je napravio, zapravo izgradio najveći mogući spomenik Miroslavu Krleži. Ali postojali su neki animoziteti. Mi smo u jednom trenutku ludila smatrali da je svaki Hrvat ustaša. Doživjeli smo da je na kraju se Stipe Šuvar sam sa sobom šalio. Kaže, ja sam postao ustaša. Iako je on bio tvorac i bele knjige gdje je pokazivao na beogradske intelektualce, gdje je apostrofirana književna reč koju si ti uređivao. Pa ja bih je uređivao i dan danas na isti način. Dakle, ne kao jugonostalgičan. Ko nije mogao da objavi tekst u Zagrebu, u Ljubljani, u Sarajevu, mogo je kod tebe? To jeste tačno. Dakle, evo, i Vuk je objavio jedan od možda antologijskih tekstova u odbranu čoveka koji Vuka mrzi više nego najljuće neprijatelje svoje u svetu. Vojislav Šešelj, čije si također tekstove prvi ti objavio. To je tačno. Postoji nešto što ovaj Beograd... A o kom tekstu govoriš? Ne, o tvom tekstu kad je on bio u zatvoru. Ti si ga objavio u književnoj reči. I to je, ja ne mogu zaboraviti taj trenutak. Vuk dolazi i moli me, preklinje me, da ja objavim taj tekst u trenutku kad nije baš jednostavno to uraditi. Moli me. Ja sam to uradio. Dakle, postoje neke stvari u životu svakog čoveka koje mora da pamti za sva vremena. Ako ti neko u životu pomogne, ili ako si se iz nekog bunara ispijao vodu, ne pljuju taj bunar, ne govori, ne mrzi čoveka koji ti je pomogao. Možeš se razići sa njim i tačka. A ne, očigledno politika je toliko zla na ovim prostorima uradila da mi više i nemamo zapravo ni potrebe da se bavimo kulturama. Dakle, ja rado čitam i danas Danijela Dragojevića, za koga mogu reći da je verovatno najveći jugoslovenski pesnik, misleći na nešto što je propalo, ali na prostor u kome se mi razumemo. Dakle, to je pesnik koji bi trebao da dobije svaku srpsku nagradu. Ali on je karakterističan, on odbija sve nagrade, pa odbio i hrvatske nagrade. Dakle, ako smo se isparcelisali i ako smo se opredelili da se mrzimo, naravno, ja ne mrzim, niti ću mrzeti, niti zastupam potpuno iracionalnu nacističku logiku da je svaki Hrvat ustaša i da je svaki Srbin četnik. To je potpuno ludilo. Dakle, ako se mi ne otarasimo tog ludila, spasa nama nema. A očigledno i u prostoru bivše Jugoslavije, u prostoru komunističke Jugoslavije, tog ludila koje je tinjalo, tog đubreta koje je prosto gnojilo, je bilo i očigledno biće. I u svakoj sredini, ako se ona zatvori u svoj prostor, toga će biti. Dakle, postojaće u Hrvatskoj intelektualci koji će znati da je, ne znam, u srpskoj kulturi postojao jedan crnjanski, voleće Hrvati crnjanskog. Dakle, taj crnjanski je bio s druge strane, a on je bio austrougarski vojnik. Kad sam kretao u Beograd na studije, želeo sam da upoznam Miloša Crnjanskog. Mislio sam da izgleda kao na poleđini njegovih knjiga, da je mlad, da je zgodan, da ima one vodene oči. Mislim, sačekao me jedan starac kome je ispadala proteza i rekao mi je, svi smo mi bili austrijski vojnici, i Andrić, i Krleža, i ja. Ali svim srcem smo bili na Solunskom frontu. Da smo stvarno bili na Solunskom frontu, niko od nas ne bi bio nikakav pisac. Bili bi otprilike kao Stevan Jakovljević, pisac srpske trilogije. To je velika istina. Možda se bolje vidi srcem nego kad si učestvuje sa druge strane. To je ono što sam ja sve vreme pokušao da navedem vodu na svoju priču. Dakle, kultura je jedna od bitnih, rekao bih, nepoznanica, dakle, na bivšim jugoslovenskim prostorima. Slučaj crnjanski. Dakle, objektivan istoričar mora da poštuje činjenice, a te činjenice su sljedeće. Crnjanski je prvu knjigu objavio u Zagrebu, na latinici. Crnjanski je svoje najjeretičnije pesme objavio u Zagrebačkom savremeniku u književnom jugu. Dakle, imao je veze, prijateljstva i sa najuglednijim hrvatskim piscima. Dakle, on je činjenični deo i hrvatske kulture. Dakle, cepati dlaku na nekoliko delova ili tvrditi, dakle, crnjanski je isključivo samo vlasništvo srpske književnosti, kao slučaj Andrić. Dakle, mi imamo jednu paradoksalnu činjenicu. A mi se ljutimo kad štampaju u Sarajevu, u Zagrebu, Andrića Crnjanskog. Imamo, dakle, genijalnu i zapravo priču o dva genija. S jedne strane je, naravno, Crnjanski, s druge strane je Krleža, ima i drugih sjajnih pisaca. I sad, po svaku cenu tvrditi književnost, dakle, i kulturna politika, kulturna klima, književni život je složena pojava. Zapravo, hrvatski pisci su u Beogradu objavljivali Jekavica, Lelek Sebra i Kolajna, 20. i 26. Ujevića, objavljene u Beogradu. U Beogradu je objavio Ujević toliko tekstova na Ekavici da je to ipak relevantno za proučavanje. Međutim, danas postoji zapravo jedna rigidna, fašistojna teza. Ne, to je isključivo naše i on je naš. Andrić je vrlo složena pojava. Kako vi možete osporiti pravo nekome ko se bavi istorijom književnosti Bosne i Hercegovine da Andrić ne pripada toj književnosti? Ali važni ljudi u Bosni su presudili da je Andrić svojim knjigama naneo veće zla Bosni i Hercegovini, nego sve okupacione vojske koje su... Ali ko je presudio? Meša Selimović također. Ko su ti presuditelji? To je Alija Izetbegović, politički zlikovci koji su presudili i prvo i drugo Jugoslavije. Da, to je. Ili recimo osporiti Andriću da je deo i hrvatske književnosti. Ono što je nesporno. Ne sme se Andriću promeniti ni jedno jedino slovo, ni jedan jedini znak, ni jedna jedina rečenica. To je zakon za književnog istoričara. Naravno da je... To je ona nevolja i sa Jugoslavijom. Ovo što je, dakle, ponavljam treći put, jer nisam dovršio priču, uradio Vuk Drašković baš zbog toga što su naše ključne odlike. Mrzi bližnjega svoga ili ubi bližnjega svoga, ne priznaje nekome ko vredi da vredi, ne daj mu nigde da priviri, a to je očigledno karakteristično za poziciju i sudbinu književnika Vuka Draškovića. Dakle, odvojimo politiku od književnosti. A ti znaš kako je on u Hrvatskoj dočekan kad je davao intervju za Globus, kad su ga prikazivali kao pisca mržnje, pisca noža, koji je praktično rasturio Jugoslaviju. Ja se sećam nekog Vukovog govora kad je govorio svaku Jugoslaviju mutnu maricu. Kad je na trgu rekao, on kaže da nije, ali meni ne vara ono što sam zapamtio u mladosti. Vuče džabe sve, Marec to definisao. Ne, nisam ja nikada izgovorio tu rečenicu. Ko je rekao svaku Jugoslaviju mutnu maricu? Mnogi su govorili, da i ne pominjem sada imena. Ali daj da ja završim ovu priču o Vuku. Krilatica ovih crnorukaca, krilatica opet crnorizaca i rodoljubaca iz Akademije nauka koji su govorili da je greš... Čekaj, Vuče. Bolje se hvali Gojko nego sam što se brani. Dakle, crnorukci, crnorisci i rodoljubci, razni rodoljubci. To je paradigma srpske kulturne politike, srpske scene i srpske politike. I srpske tragedije. Pa srpske tragedije, naravno, kad sve to, kad imamo te junake na sceni, onda naravno tu je i tragedija. Dakle, i crnorukci, i crnorisci, i rodoljubci, lažni rodoljubci. Ja ću, recimo, podsjetiti na jedan neverovatan detalj. Radomir Konstantinović je najviše uradio za srpsku književnu historiografiju. Jedan od najznačajnijih pisaca 50. godina. Napisao je filozofiju Palamke, koju rezile, ja ne znam koja budala to nije. Ali ovdje u ovoj emisiji svi ga napadaju kao oca srpske samomržnje. Zato što nisu pročitali osim prve rečenice, iskustvo nam je palanačko i još poneku negativnu rečenicu o nekim ljudima, nisu pročitali filozofiju Palamke. Filozofija Palamke je jedna analiza na osnovu činjenica. Dakle, nije Radomir Konstantinović seo i filozofirao, kako se to obično kaže za filozofe. Ne, oni su mislili da je to bilo naređeno od Centralnog komiteta, od Latinke Perović. Jedan od nesrećnika je rekao, kaže, zamislite, onako cinično se smeje, kaže, zamislite, on je, kaže, tekst o Titu stavio u filozofiju Palanke. Aman budalo, izvinjavam se. Taj tekst je Konstantinović napisao posle smrti Josipa Broza Tita. Dakle, za vreme života i rada Josipa Broza Tita on nije, verovatno, ni imao ni aluziju, ni u primisli bilo kakav tekst o Josipu Brozu. Nije. A hiljade i hiljade pisaca je svoja pera oštrilo na temi koja se zove Josip Broz Tito. Dakle, ta isto filozofija Palanke je, nažalost, istorija tragičnih činjenica u srpskoj kulturi. Jednog uglednog sociologa sam pitao, izvini, jesi pročitao Dimitrija Najdanovića, Ratka Parežanina, Vladimira Velmara Jankovića i masu drugih intelektualaca, Svetislava Stefanovića, koji su pisali jezive tekstove između dva rata? Nisam. Pa ja kažem, o čemu ti onda govoriš? S kojim tim pravom osuđuješ filozofiju Palanke? I s kojim pravom tu priču priča neko ko se zove Milo Lompar, kome je etička i estetička kategorija mržnja? Dakle, temeljiti na mržnji bilo kakvu vrednostni sud izvoditi je jezivo. Dakle, i tako nam je kako nam je. I naravno, dakle, rodoljupci, crnorukci, crnorisci su gospodari naših sudbina. Pogledajte časopise. Pogledajte, recimo, nesrećni letopis Matice Srpske. Na šta liči letopis Matice Srpske? Crnorukci, crnorisci su glavni saradnici. Ali Gojko, mene zanima Bojanovo mišljenje, posebno zbog toga što on zaista drži do toga da je Jugoslavija greška. Mi imamo suprotna mišljenja, pa evo da te malo podstakne. Evo, ja sam kao mladić otišao na zapad i družio sam se sa narodnim neprijateljima, sa ustašama, četnicima, svima najgorima. I tamo sam čitao njihove listove i u svakom od njihovih listova je pisalo da se Jugoslavija i demokratija isključuje. Da su to samo na okupu mogli da drže čelična ruka ili čelična čizma kralja Aleksandra i Josipa Broza Tita. I da čim prevlada demokratija, svi će na osnovu prava na samoopredjeljenje da odu na svoje strane. I to se tako desilo. Bojane, ovako ja mislim. Kako god se mi sporili, na kraju ima jedan sudija koga moramo poštovati. A on se zove razdaljina. Licem k licu ne vidi se lice, veliko se vidi na rastojanju. Jugoslavije više nema. Ona je ubijena. Da li je bila najveći naš nacionalni uzlet ili najveći nacionalni promašaj, zabluda, iluzija, greh, najbolje vidimo sada kada nema Jugoslavije. Mi ne... Čekaj, ti si protiv malog Šengena, ti si za veliki Šengen. Ma, pazite, imali smo najveći mogući Šengen i preko Šengena... To se zvao crveni pasoš Titove Jugoslavije. To se zvao Jugoslavija, ona koju mi pamtimo, Titova koje ne bi bilo bez Aleksandrove. Znači, sad evo mali Šengen je pomenut. Sjajno. Širit će se mali Šengen. Ovako ne može. Amerika se vraća na Balkan. Vašingtonski sporazum je sporazum u kojemu je mnogo više onoga čega nema u sporazumu ili neki ne umeju da pročitaju. Amerika je odlučujuće doprinela da Aleksandrova vizija stvaranja Jugoslavije pobedi u Versaju. Amerika je zaslužna i u Drugom svjetskom ratu za obnovu Jugoslavije. Amerika se vraća na Balkan. Ovo stanje Bantustana, rezervata, rata koji nije prestao, mržnje koja buja, razbijenosti jednog prostora koji apsolutno je veštački razbijen. Nema Jugoslavije, ali ja i danas. Sve ono što je nekad bilo Jugoslavija doživljavam na poseban način. Aleksandar je napravio veliku grešku, što je forsirao jugoslovenstvo i što je čak naređivao da svi moramo biti po nacionalnosti jugosloveni. Tu je Broz bio pametniji. On to nije radio, ali je prepustio vremenu da ono odradi, a isti mu je cilj bio. I mi 90. godine, kad počinje ubijanje Jugoslavije, imamo u Jugoslaviji... Da li si ti u tome učestvovao? Optuživali su da si ti bio pisac mržnje, da si rehabilitovao četnike, da si pretio Hrvatima, da ćeš muslimanima sečeš ruku ako budu nosili tursku zastavu. Ne, ruku i nogu, naravno. Ja sam krajem 80-ih i nekoliko prvih meseci 90-te. Bio si veći nacionalista i od Šešelja. Bio jedan od najaktivnijih članova memorandumske Srbije, elite srpske, memorandumske, koja je bila za taj poredak velike Srbije i koja je bila za rušenje Jugoslavije. Ti si govorio da je Srbija tamo dokle su srpski grobovi. Jesam, ali sam ubrzo shvatio da je to put u provaliju. I da nešto što je koža leoparda, nešto što postoji 70 godina, nešto što postoji vekovima pre nego što je stvoreno, jer taj san o Jugoslaviji je mnogo duži. Ali Vuče, to nije naš san u Srbiji ovdje. Pa dobro, evo recimo... Mi Srbijanci i Šumadinci ne sanjamo Jugoslaviju. Pa dobro, Branko Radičević je recimo sanjao, Njegoš je sanjao. A to su ovi... Ali Branko je isto s druge strane. Znači, hoću kažem, to su različiti snovi. Čekaj, Vuče, ti si jedini ovdje divlji Srbin, imaš protiv sebe 3 pitoma Srbina, Srbijanca. Ja sam, dakle, čini mi se srećom... Čiji san adekvatniji ovdje san? Ja sam, čini mi se srećom, iskoračio iz tog manitog kola, koje je i danas vladajuće u Srbiji i u ovoj intelektualnoj... Čekaj, kada si ti postao srpski izdajnik? Negde 1991. tako? On je uvijek bio. Ja sam srpski izdajnik postao u aprilu 1990. godine, odnosno u maju, kada je došlo do velikog spora unutar Srpskog pokreta obnove između dve struje. Kad ste imali vile na Ženevskom jezeru? Ne, ne, ne. Vilu sam ja dobio na kraju 90. Znači, teza je bila sljedeća jedna. Srbija se brani u Kninu. A ti sad govorio Srbija se brani u Beogradu. A ja sam branio, ne Srbija, nego Knin se brani u Beogradu. Smaknimo Slobodana Miloševića. Smaknimo ovaj režim koji nije shvatio realnost, pad Berlinskog zida, novu Evropu. Prihvatimo hitno ponudu koju daje Amerika da prečicom Jugoslavija uđe u NATO alijansu, ponude koje stižu iz Brisela da prečicom uđemo u Evropsku zajednicu, u značajnu finansijsku podršku, uz uslov da se demontira komunizam u Srbiji. Tada sam postao srpski nacionalni izdajnik i do dana današnjega časno držim tu poziciju. Čekaj, ti si jedino četnik u Zagrebu, Sarajevu, i u Sloveniji, i u Prištini. Nije, nije u Beogradu više četnik. Nije, on je izdajnik. Evo vam ovu knjigu Aleksandar od Jugoslavije. Nema, mislite da sam imao mogućnost da promovišem knjigu, da neko napravi sa mnom razgovor o tvorcu Jugoslavije na srpskoj, na našoj televiziji ovde. Ne, jedina televizija na prostoru bivše Jugoslavije koja me je pozvala i posvetila sat i po vremena razgovara o romanu, bila je Crnogorska državna televizija. Jedini grad u kojemu sam ipak imao promociju ove knjige bio je Zagreb. Naravno, na čudan način su me dočekali. Novine su bile pune ne naslova 100 godina od stvaranja Jugoslavije, nego 100 godina od propaste Austrougarske. Smislili su da izbegnu da je stvorena Jugoslavija, ali recimo rezervisali su mi hotel u ulici koja se zove Draškovićeva ulica. Ali to nisi ti taj Drašković. Nisam, pa ti Drašković. Grof Drašković. To je opet od tih hercegovačkih Draškovića. Znači, Aleksandar hoće silom jugoslovenstvo, Broz neće, a hoće jugoslovenstvo. I mi 90. godine imamo prema popisu stanovništva oko 2.700.000 ljudi u toj državi izjašnjavalo se kao Jugosloveni. 7 miliona ljudi u toj državi bilo je rođeno u mešovitim brakovima. Da Jugoslavija nije ubijena, da je poživela, umnožili bi se Jugosloveni i naknadno... Vuče, kako možeš to da govoriš? Sjećaš se oni potresni scena, oni Jugosloveni, Slovenci, Hrvati koji završavaju u hotelu Bristol kad dolazi konačno žena generala Hočevara i vidi u kakvom stanju živi njen muž i ona pred njim ubija njihovog sina. Ne govorimo o ideologiji, govorimo o državi. Govorimo o državi. Tragedija je naša što je 90-ih ta vojska branila ideologiju, a nije branila državu. Vojska je uvek... Jugoslavija je možda mogla da se odbrani u NATO-u, u Evropskoj uniji, ali da oni posle propasti komunizma osnivaju još jednu komunističku partiju da brane svoja letovališta, zimovališta, to je nemoguće. Znam, ali čudno je to šta bi bilo da nije bilo. Šta bi bilo da je nesrećni knez Pavle poslušao ministra vojnog Kosića, kad mu kaže posle potpisivanja sporazuma u Beču, ovo me je laknulo. On nije voleo vlast. Jedva je čekao da dočeka... Ne, Vuče, niste me čuli. Trebao je da posluša svog ministra Nedića Koga je smenio? Zato što je Nedić apsolutno pravilno procenio poziciju Jugoslavije u tom trenutku da je on neadekvatan. I Gojko me podsjetio sa izborom ovih pisaca koje je pomenuo malo pre u svom... Znači, jedina prava kritika jugoslavenstva i Srbije je došla od generala Nedića i njegovih ministara, odnosno njegove vlade u toku Drugog svjetskog rata. Mi nemamo kritiku Jugoslavije. Ja sam fasciniran tom činjenicom da mi živimo u stalnoj nostalgiji koja ima različite pristupe. Te socijalističkoj, te kraljevini, te kultura, te da ne zamisli, Gojko, da mislim nešto, nego me asocirao. Znači, te sport, te ovo ono. Mi živimo u mentalnoj mapi Jugoslavije. Mi koji smo živjeli u Jugoslaviji. Nama je malo Srbija. Šta? Pa ja mislim da nije. Srbija je izgubila mogućnost da reintegriše svoje okolne krajeve. Čekaj, ali zašto su svi drugi reintegrisani? Mi nismo se... Pa zato što smo, znači, mi smo ubrzali svoju istoriju 912. 13. 14. Kosovo, Makedonija, Južna Srbija... Jugoslavija je bila preveliki zalogaj za srpski narod izmučeni. Ja mislim da jeste, jer mi nismo uspjeli da integrišemo u srpski nacionalni prostor ni Makedoniju, Južnu Srbiju, a već smo dobili Hrvatsku, Sloveniju, Bosnu, Hercegovinu, Krajinu i tako dalje. To je bio prevelik zalogaj za Srbiju, pogotovo Srbiju koja je izašla iz Prvog svjetskog rata sa tragičnim posledicama. Mene fascinira da niko, da je korak do jugoslovenstva ovdje je samo jedan. Znači, nema racionalnog promišljanja Srbije kao samostalne državne celine sve možda do 90. godina. Mi i dan danas kad začaprkamo svakog od nas, neki Jugosloven se među Srbima pojavi. Pa kaže, čak i ovakva Srbija nam je utešna Srbija. Ja bih volio da nam je taj srpski sentiment daleko jači i da je kritika jugoslovenstva daleko veće ovdje nego što je to jeres. U Sloveniji i između dva rata i komunisti. Oni su smatrali da je Jugoslavija njima tranzitna, usputna stanica. Dva puta su prešli na stranu pobednika i spora. Milomire, to su dve različite dinamike. Oni misle da je Jugoslavija njima prolazna stanica prema svojoj državi, kako god federalno je ovo... Koji su sanjali 1000 godina ili nisu imali nikad. A mi smo mislili, odnosno naši pradedovi, čukundedovi su mislili da je to kao Srbija za okruženje srpskog nacionalnog sna, da svi Srbi budu jedne države. Da je Jugoslavija srpski san. Da je Jugoslavija srpski san, ali to ne mislim na onog običnog Srbina tamo negde u Kosjeriću, u Mladenovcu ili ne znam, u Leskovcu, nego to je neka nazovi elita koja je u Beogradu ovde kroz različite modele projektovala Srbiju veću nego što je ona mogla da u tom trenutku sažme taj prostor, pa čak i da integriše svoje Srbe koji su Srbi u nešto što je jedinstvena Srbija, da osjete državu Srbiju kao svoju. Zato je komunizam lako prodrao u te krajeve tamo na zapadu srpstva, zato što Srbiju nisu doživljavali kao svoju državu. Mi ovdje u Srbiji smo gradili državu kroz ceo 19. vek. I kad je bila mobilizacija 1912. 14. niko se nije pitao da li treba da idem da branim. Pa znači ti misliš da je mala Srbija jedina moguća velika Srbija? Ne. Ona je sad ispala da je to jedino moguće, jer je kohezivna i može da se kontroliše u tom političkom i nacionalnom smislu. Svako preskakanje preko toga je bilo teško. Mi smo imali previše malo vremena između balkanskih ratova i posle Prvog svjetskog rata da integrišemo te prostore i da postanu srpski zaista. A kralj Aleksandar, ja mislim da je znao... Čitao si roman. Čitao sam... Pilot Saša, koji će poginuti 6. aprila kad je bombardovan Beograd. Kliče je velikoj Srbiji, njegova majka počinje da plače u romanu. I kaže, kako možeš, sine, da budeš protiv Srbije koja je mnogo veća od velike Srbije? A to je, Vuče, to je... A ova je pita, mama, a koja je to Srbija veća od velike Srbije? Ona kaže, Jugoslavija, sine. To je prelepa scena, ali ona pokazuje tu nepoznavanje... Pa to može pisac da napiše. Da, ali u redu, on tačno tu i definiše da mi u Srbiji smo definisali Jugoslaviju, tu Kraljevinu Jugoslaviju, kao veliku Srbiju. A tako su i naši protivnici rekli, da, Kraljevina Jugoslavija je velika Srbija, zato nećemo da budemo u toj Jugoslaviji. Ali je bila i velika Hrvatska. Ali oni to tako ne kažu. Oni kažu, tek je Banovina Hrvatska možda bila, pa NDH prvi sledeći korak. Mi smo razbili tu Jugoslaviju, kao što je Slobodan Milošević govorio, da bi stvorili državu u kojoj će živeti svi Srbi u jednoj državi. A praktično smo srušili jedinu zemlju u kojoj su svi Srbi mogli da žive. To je tačno. To je jedina država od kako smo došli na Balkan. Pod čijim jedinstvenim krovom su živeli svi Srbi. A mi se ponašamo sad kao onaj što je ubio roditelje, pa onda na sudu tražio da mu uzmu kao olakšavajuću okolnost činjenicu da je siroče. Nema veće krivice od krivice ubistva države i ja mislim da je najveći zločin u Evropi posle Drugog svjetskog rata ubistvo države Jugoslavije. Čekaj, Vuče, ti priznaješ odluke Haškog tribunala i Haški tribunal je presudio da su Slobodan Milošević i njegovi saradnici srušili Jugoslaviju. Mi smatramo da je to vrhunac antisrpske zavere. Ti si nekad bio veliki Srbin i sad si naišao na pozicije kao mali Srbin Haškog tribunala. Ja mislim sad kad sam mali Srbin da sam najveći Srbin. Jer razmišljam odgovorno, racionalno, izvan mitologije, izvan histerije, koja nas je skupo koštala. Naravno da je Slobodan Milošević najveći krivac za ubistvo Katarine i to u mom romanu piše. Naravno da je... Čekaj, jesi ti smatrao da je Milošević veći Srbin od tebe i od Šešelja? Ja ga uopšte nikad nisam smatrao Srbinom. U svemu što je radio, gledao, video sam poteze, pre svega koji će skupo koštati sve u Jugoslaviji, a najviše srpski narod. Zamislite kad dolazi Bejker u Beograd. Govorim sad malo literarno. U torbi $5 milijardi. Da se Jugoslavija sačuva. Američki državni sekretar. Prečica se nudi Slobodanu Miloševiću za ulazak u NATO alijansu. Da bi se sačuvala Jugoslavija. Ona jeste tvorevina Aleksandrova, ali i američka. Ovaj ga je tako surovo primio i poslao ministra vojnog u Moskvu da šuruje sa generalima i maršalima koji pripremaju puč protiv Gorbačova. Na isti način odbijena je ponuda o prečici ulaska u Evropsku zajednicu. Da je to prihvaćeno, pod uslovom da se demontira komunizam, službe bezbednosti i to zlo, kome je predstavnica ovde, bila bi Jugoslavija živa. Metka jednog ne bi bilo opaljen. Ali Vuče, možda narod ne bi stradao, možda ljudi bi bili živi, ali bi problem ostao isti. Znači, kad tad bi morali opet da rešimo... U miru bi se taj problem tad rešio, a kad se prolije krv, taj se problem nikad ne može rešiti. Svestan je bio kralj Aleksandar kad je stvarao to što je stvarao. Imao je on iza sebe one koji su sanjali san o velikoj Srbiji, koji su rekli, idi na granice koje pripadaju nama. Šta bi bilo? Krvi do kolena. Dakle, to je bilo nemoguće ostvariti. I šta je bilo njegovo rešenje? Pa ja mislim da je bilo krvi do kolena, jer verujem da mi tad nismo znali tačno koje su srpske granice. To je ključna stvar. Šta su to srpske granice 1918. To ja ne znam da li je iko znao. Evo, Bojane, ti si napisao biografiju generala Mladića. Kad je bio na vrhuncu negdje tamo 1993. godine, on me pozvao. Ja sam otišao u vilu Bosanka Užičku ulicu. I on je valjda čitao moju knjigu, a čitao je na Akademiji memare Živojina Mišića i on je mislio da je on Živojin Mišić novog doba, nosio ovu šapku. I kaže da ja napravim njegove memare, ono u sred rata. Mi smo razgovarali 12 sati neprestano. Od 6 posle podne do 6 ujutru. I pitao sam generale, gde će srpska vojska završiti ovaj rat? Pa kaže, gdje završava srpska vojska? Na liniji Trst-Beč, kaže. I Trst je srpski grad, kaže, evo ja sam bio na Terazijama i prodaje se knjiga Srbi u Trstu. I Medakovi Srbi u Beču. To je taj srpski san. Pa pošto košta da košta. Mladić je verovao u Jugoslovenstvu do jednog značajnog trenutka. On je kidao kokarde gardi Vuka Draškovića. Proterivao je paravojne snage koje nisu bile u strukturi Vojske Republike Srpske. Jedinice Vuka Draškovića kojima je skidao kokarde i hteo petokraku da im se. Protero je i Arkanove ljude, protero i mnoge druge. I Giškine ljude. Tako je, da. Ali Mladić ima tu metamorfozu. On je od jugoslovenskog oficira negde 1993. postao izuzetni srpski oficir, ali sa istim mentalnom mapom, što bi rekli ovi. Znači, on i dalje razmišlja o velikoj državi i njemu su i dalje isti protivnici koji mu ruše Jugoslaviju, Vatikan, NATO i tako dalje. Znači, on samo menja sadržinu, odnosno ime, ali sadržina je ista u suštini i mislim da je on ostao zatočnik te velike države, bez obzira što je stvarao Republiku Srpsku. On je smatrao delom nekog šireg srpskog prostora. Zato se i borio u suštini, dok na kraju nije ustanovio da to nije moguće, odnosno dok mu nije kroz vazdušnu agresiju i Miloševićevo odbijanje to objašnjeno. Ja mislim da uopšte devalvirano samu temu, pominjući ove junake iz ovih ratova, ubijanja Jugoslavije, njih uopšte ne treba pominjati. Ali oni su mislili da su oni srpski junaci, da su naši. Oni isto odrastaju kao i vi. To je vaša generacija. Pa evo, to su te iste ideje, na neki način, iste percepcije. Junak tvog romana Nož je bio načelnik generalštaba kad se raspada Jugoslavija, general Blagojević. Da. On je bio dete u romanu Nož. Njemu su sve pobili. Jesu. Jesu. I ja to nisam znao. Kad sam pisao roman, pošao sam od pretpostavke da nikad nijedan zločin ne može biti totalan. Da se nikad ne može iskoreniti u celini jedan narod. Da se nikad ne može ni jedna porodica istrebiti do kraja. Da nema svedoka. Prema tome, rekao sam, pa i u tom selu Jugovići morao je ostati neko. I ostao je kako je ostao u romanu, jedno dete koje oni spašavaju, prevedu ga u islam i odrasta kao Alija. Kad je roman izašao iz štampe i kad je i jala i vrana, a naročito među srpskim komunistima, krenulo na mene da me satanizuje, da sam zločinac, da ovo, da ono, onda je kod mog oca, krijući u Hercegovini, u Gacku, došao jedan čovek i rekao, poslao me general Adžić, pozdravite Vuka i kažite mu da je general Adžić preživeo pokolj u Pridvorici, o kojem on piše u romanu, i preživeo ga je tako što je imao 15-16 godina i dan uoči Božića, na Badnji dan, na konju je nesrećnik odjahao valjda nekih 15 kilometara daleko kod ujaka u neko drugo selo da mu bude položajnik. I tamo ga je zatekla vest da mu je sva porodica, 29 Adžića, u jednom jutru je zaklano. I njemu više nije bilo povratka kuće, naišao je na partizane, otišao u partizane. Eto, to je to. I si ga ti upoznao? Jesam. Takvi ljudi koji su preživjeli tu tragediju, oni nisu mogli da se ponašaju drugčije nego da namire tu krv koja je prolivena u Drugom svjetskom ratu. A Ladžić nešto i nije bio agresivan u toku rukovođenja. Nije on bio zatočnik osvete, uopšte. On je bio zatočnik ideologije. Da. Što mi je jako žao. Ja sam pokušavao, i to je jedan jedini moj susret s njim, možda ne treba u detalje ići, opet nekim šifrovanim porukama smo se našli kod njega i ja sam rekao, generale, svaka vojska je supruga, a država joj je muž. Branite muža, branite državu, oslobodite se Slobodana Miloševića, Jula, ideologije, nemojte braniti ideologiju, branite Jugoslaviju. Vi ste vojska Jugoslavije, ni komunizma, ni Slobodana Miloševića, ni kapitalizma, ni četnika, ni partizana, vi ste vojska države Jugoslavije. On me je gledao i rekao, Ja ne razumem otkuda vama tolika mržnja prema drugu Miloševiću. I pri tome je još rekao, žurim na razgovor, moj drug, general Zvonko, neki Hrvat je bio. Zvonko Jurjević, komandant zrakoplovstva koji je bombardovao svoj narod. Nije bombardovao, ne, nemoj tako je. Zvonko Jurjević je bio komandant, a drugi niži komandanti su i piloti radili svoj posao. Eto, bio je zatočenik ideologije, a bio je izuzetan, mislim, tragična mu je sudbina i bio je dobar čovjek. Nije mrzeo, to vam ja kažem. Ali potresna je scena tamo na Vukovaru. Srpska omladina neće da ide u taj rat. Nije to njihov rat. Jedan moj Milanovčanin izlazi iz stroja pred generalom Andrićem, komandantom te vojske, načelnikom generalštaba, uzima pištolj i ubija se pred njim. Da. To je bilo na početku. Ubio se i onaj admiral Barović. I rekao je na palubi razarača, ovo je prvi i posljednji metak koji će vaš komandant ispaliti ovome ratu. I pucao sebi u usta. Evo, ti si istoričar i proučavao si i naše zablude i naše pobede. U jednom času 90-ih godina počeli su po Srbiji da se vijore razni poraženi barjaci, poraženi ne ideologije, i četnička, i ljotićevska, i balistička, i ustaška. Sve se to vijorilo i prizivali su narod u novu izgibeniju, u novi rat. Pa ja ne znam, u Srbiji nisu baš ustaška i ta ova druga što si rekao, ali... Ne, ustaški barjak se vijorio u sred Beograda na Hrvatskoj ambasadi dok je Jasenovac postajao i Šahovnica. Onda nam je smetala na Kninu. Pazi, posle 4,5 decenije ta... To prikrivena istorija, to sve što nije objašnjeno je... Čekaj, sve je prokuljalo. I živi i mrtvi. Tako je, naravno, da. I kad smo počeli da nose kosti i da raskopavaju masovne grobnice, to je bio poziv u nove grobnice. Ali upozorit ću te, tad su recimo iskopavane one u Hercegovini, vuče tako pribelone i tako dalje. Nije otkopavanje grobnica. Ili ne znam šta je tu bilo, ali nije. Bilo poziv na nove grobnice, nego način na koji je to činjeno. To je trebalo hrišćanski, smerno te ljude sahraniti, na čemu sam insistirao, pa me nigde nisu ni pozvali, rekli su da sam nepoželjan, jer se igralo, kolalo, pevalo, jaganjci su se vrteli oko jama iz kojih su vađene kosti. Napravo jedan odnarođeni sloj koji nije znao ni šta je hrišćanstvo, ni odnos prema mrtvim. Evo, mi smo imali verske ratove u Bosni koji su vodili nevernici, nekršteni, stipendisti Titovog fonda. Tako je, da. Imali smo tokom rata saradnju i ustaša i četnika. Iznajmljivali su Hrvati... Čekaj, kog rata misliš? Ovo 90? 90. Iznajmljivali su... Čekaj, nemoj ustaša i četnika, kaže Vojska Republike Srpske i HVO-a, na primjer. Da, iznajmljivali su Hrvati srpske tenkove da gađaju muslimane i topove. Jesu, da. Onda su naši iznajmljivali i topove i tenkove muslimane da gađaju Hrvate. To ređe. Ali to je bilo... Šverc komec rat. Pa zato što je rat bio trostrani. U početku je bio dvostrani, dakle dve strane protiv srpske, odnosno jugoslovenske, ali posle zaokruživanja Bosne kao jedinstvenog ratišta onda je došlo do višestrukog rata. Ama rat je bio jednostrani. Jedan jezik pucao je u sebe, u isti takav jezik. Jedan narod isti korena ubijao je sebe. U tim ratovima ima samo poraženih. Nema pobednika. To je tačno i slažem se sa Vukom što kaže, ali sad ti ljudi koji govore isti jezik, a su druge vere, oni se više nisu osjećali kao njihovi pradedovi pred 200 godina i tako dalje. Oni su sada bili novi. Koje vere? Ja sam pišući prikupljajući građu za ove svoje romane naišao na jednu pesmu koja se pevala negde na granici Hercegovine i Crne Gore, partizani pevali u Drugom svjetskom ratu, nosim kapu sa tri roga i ratujem protiv Boga, ali ne i protiv Hrista, jer je bio komunista. Ali Vuče, usred ovog rata, kad su hrvatske snage, usred onog krvavog sudara sa muslimanskim snagama oko Vlašnića, kad su izašli Vlašnić, tad su ih generala Mladića vojnici spašavali. Stavili su ih u svoje kamione i sad su ovi pevali pesme o Juri Francetiću i Rafaelu Bobanu, a ovi su pevali četničke pesme od Topole pa do Ravne Gore. I to je bilo jedno veličanstveno bratstvo i jedinstvo u zločinu. Pa nije u zločinu, to je u otporu muslimanskoj težnje da kompletnu Bosnu uzmu po svoje. Mislim, moramo to tako da pogledamo. Hrvati i Srbi uglavnom u Srednjoj Bosni nisu ratovali tokom tog rata, osim na početku i osim kada su hrvatske snage ulazile kroz Posavinu ili dole kroz zapadnu Hercegovinu, gde god je bila srpsko-hrvatska linija, ona je uglavnom bila u miru. Kada su Hrvati bili proterivani iz tih svojih gradova, od Vareša do Travnika, Bugojna... Čekaj, zašto u tom ratu nije stvoreno novo bratstvo i jedinstvo, iako vidimo da Dodik i Čović odlično sarađuju protiv Bakrize? Politika Zagreba, hrvatska politika je uvijek bila različita od politike Hrvata u Bosni. Hrvati u Bosni su ljudi na terenu koji imaju daleko veća iskušenja, a zagrebačka politika je integrativna, koja onda po modelu iz vremena 1941. do 1945. smatrala Bosnu kao deom svog, reklo bi se, teritorijalnog prostora i smatrali muslimane kao nekog politički faktor sa kojim može da se sarađuje. Međutim, 1992. do 1993. godine muslimani su više nisu bili oni iz 1941. 1942. nego su to bili ljudi koji su bili svesni da su posebni i od Srba i od Hrvata. Tako da je to bio veliki problem. I danas su Hrvati u Bosni i Hercegovini zatočnici te politike Zagreba, koja optužuje često Republiku Srpsku da je to okupirani prostor Bosne i Hercegovine, a sama je žrtvovala Herceg Bosnu radi saradnje sa muslimanima. Ali pogledajmo ovako. Od Vukovara, Baranja, Vukovar, cela Bosna i Hercegovina, Kninska krajina, 90. godina, 4 godine krvavog rata. Zar nismo imali oglednu vežbu, tragičnu, kako izgledaju snovi velike Srbije i velike Hrvatske? Eto kako izgleda. Vuče, da skočimo jednu godinu napred. Jesi verovao da ćeš na srpskom tenku ući u Zagreb, u Sarajevo, u Ljubljanu? Ne, nikad. U toj Jugoslaviji u kojoj sam rođen i odrastao, u Zagrebu sam se uvek osjećao kao kod svoje kuće. I u Ljubljani. I kad bih se vraćao iz Amerike, iz Afrike, avionom, pa ne ja, nego svi mi u avionu, kad bismo prešli slovenačku granicu, zaplaudirali bismo i rekli, evo nas, dolazimo kući. Evo nas, dolazimo kući. Naša je kuća razorena. Mi živimo u ruševini. Ja se nadam da će ipak povratak Amerike na Balkan ovu ruševinu da sredi. Ali Gojko, ovo je 90-ih bio ustanak malih, lokalnih, nacionalnih pisaca koji više nisu mogli da žive pod terorom Andrića, Crnjanskog, Krleže. Svi su hteli da budu veliki. I Aralica, i Nedžad Ibrašimović, i Blaže Koneski, ne znam kako se zovu, i Esad Mekuli. Svi su hteli da budu nešto veliko, veličanstveno. I sad ove veličine jugoslovenske su im uništile život. I oni su potpalili narod da postanu i oni veliki. Pa dobro, ti si malo krenuo karikaturalno, ali u tom karikaturalnom ima istine. Dakle, te veličine poput Crnjanskog, Andrića, Krleže, Ranka Marinkovića i tako dalje više ne postoje. Dakle, živi se u tim malim prostorima i u tom malom prostoru bi svako hteo da bude veliki. Dakle, tih veličina više ne. Raspad Jugoslavije im je dao da budu veliki. Raspad Jugoslavije im je dao da budu veliki, to je potpuno besmislena stvar. Dakle, sam u svojoj sredini može. Da to nije tako pokazuje činjenica da mnogi hrvatski pisci svoje utočište i svoj prostor za promociju nalaze u Beogradu. Bez obzira da li neki voleli ili ne voleli Beograd. Oni vole da dođu ovde, da svoje delo i predstave i da objave. Dakle, i to je ono za što sam se ja oduvek zalagao i ja bih se zalagao i dan danas. I to je, nažalost, ta ideja. Dakle, ne, nas ne zanimaju ni Hrvati, ni, ne znam, muslimani, muslimanski pisci, ni slovenački pisci. Ne, mi hoćemo da budemo svoji na svome. Ja se sjećam jednog razgovora iz 2000 sa jednim divnim slovenačkim piscem Alešem Debeljakom koji kaže, aman, nas zapravo Austrijanci i Italijane, mi kao pisci ne zanima. Nas zanima prostor Beograda. Mi želimo da se vratimo u Beograd. Ja onda mu kažem, izvinite, ali zašto smo onda rasturali tu nesrećnu zemlju? Zašto smo rasturali tu Jugoslaviju kad je bio... U toj Jugoslaviji je mogao biti svako na svome. Dakle, i bio je. Dakle, svi su imali svoje vrednosti, svoje nacionalne institucije. Zapravo, Beograd se nije mešao šta to rade kulturne hrvatske nacionalne institucije i institucije u Bosni i Hercegovini. Postojala je jedna dinamika koja je svedočila o veličini kultura. Dakle, nije to bila... Nigde se u svetu nije predstavljala jugoslovenska kultura. Predstavljale su se nacionalne kulture u okviru jedne celine, u okviru jednog državnog projekta i to je nešto što je imalo smisla. Dakle, ja kad bih danas uređivao književnu reč, uređivao bih je na isti način, ne zato što sam ja neki okoreli jugonostalgičar, nego sam neko ko zna da ako razumem jezik nekog drugog i ako ta literatura meni kao čitaocu i proučavaocu nešto znači, zašto ja ne bih čitao hrvatskog ili slovenačkog ili bosanskog, hercegovačkog, odnosno muslimanskog pisca? A ne znam jezika. Dakle, nije. To opet vraćaš na onu priču o Lasiću. Dakle, to je jedna tragična greška. Lasićeva iskorak, nije on to tako mislio. I jedino ga je napao Igor Mandić. Napao ga je Igor Mandić i još neki drugi. I u najgorim vremenima ostao veličina i poštovan i u Beogradu. Nije, ali zaboravlja se. Dakle, napao ga je Igor Mandić, a svako zaboravlja da je isto, dakle, na Mandićev način, ali opet iz nekog drugog ugla, reagovao je Vlaho Bogišić. Nije se Vlaho Bogišić složio sa tezom Stanka Laksića, svog profesora koga je istinski uvažavao i obožavao. Dakle, i veličine mogu nekad da naprave greške, ali genijima smo zato i da opraštamo. Kao što se oprostilo i Crnjanskom, kao što se oprostilo i ne znam Andriću. Međutim, danas je to sve dobilo jednu drugu dimenziju. Danas je najvažnije da je Andrić tobož potpisao Trojni pakt. I ta slika, dakle, gde Andrić, ne znam, uručuje akreditive... A on je potpisao sporazum sa komunističkim vlastima da se on izbriše s te slike. I kad se na nekoj izložbi u Domu JNA ili u Vojnom muzeju pojavila ta fotografija, on je lično pozvao Milana Đilasa i kaže to je kršenje sporazuma. Do sutra je Andrić bio isečen. Ne, molba Đilasu. Nije Andrić mogao tada ništa tražiti od Đilasa, mogao je samo da moli. A poznavali su se od pre i komunistima je bilo stalo do jednog takvog imena. U romanu Andrić je simbol onoga što se zove u ćutanju je sigurnost. Dakle, što se pisaca tiče, previše je danas takozvanih velikih pisaca. A skoro da nema ni jednog poput Andrića, poput Krleže. Ni manje zemlje, ni većih pisaca. Ali ono što je zanimljivo, dakle, kad bi iz ove perspektive, dakle, trenutne kulturno-političke scene. Toliko je razdeljena, toliko je pocepana da se jednostavno s leva puca nadesno dakle, i međusobno se ubijaju u raznoraznim polemikama. Dakle, ali postoji jedan krug pisaca među kojima je verovatno Vuk Drašković jedinstven po tome. On je najprećutaniji pisac u srpskoj književnosti. Dakle, objavio je, evo, Katarina, pa Aleksandar od Jugoslavije, pa i ovaj posljednji roman I grob i rob, koji je... Isusove memari. Da, da, i naravno Isusove memari. I grob i rob su zapravo paradigma, možda jedan od najjačih simbola ove kulture, ove sredine, ove politike. Dakle, to je roman, obično bi od Vuka zapravo očekivali da to piše sa jednom tenzijom, sa jednim naponom, ali on to piše, usuđujem se reći, da je neko ko nastavlja na najlepši mogući način Andrićevsku, Selimovićevsku tradiciju u ovim prostorima. Bira je reči da se vukne u obraz. Ne, ne biram reči. Neko, ako bi postojalo nešto što je najnegativnije, nešto što bi, da postoji nagrada koja je najomraženija, tu nagradu ne bi dobio ni Vuk Drašković. Dakle, ne bi je dobio zato što se smatra, dakle, Vuka Draškovića treba jednostavno anatemisati skroz, odseći ga i skloniti ga iz literature i kulture. Ja sjećam kad sam bio... I života. Da. Kad sam bio urednik Duge i najveći srpski pisac, otac nacije, mi je rekao kako možeš da podržavaš Vuka Draškovića i da ga penjete na konja. Mi smo popeli Vuka Draškovića jedan put u Dugi na belog konja. I mislili smo da Vuk na belom konju pobeđuje na nekim izborima. I taj pisac je bio besan na mene što smo Vuka peli na belog konja i kaže kako možeš da ga podržavaš, on je sasvim prosječan pisac. Ali taj sud je moguć samo pod jednim uslovom. Dakle, isto oni koji govore o filozofiji Palanke kao knjizi antisrpskoj, isto je govorila ta veličina o Vuku Draškoviću. Ja ne vjerujem da je pročitala jednu rečenicu. To je onaj govor koji je najzlokobniji. Dakle, niti te zanimaju činjenice, niti te zanimaju vrednosti. Bitno je da ti misliš da je neko negativna figura, da je neka vrsta izdajnika, da je antisrbina. A čega, je on više četnik ili izdajnik? Dakle, ja u tim kategorijama ne razmišljam. Dakle, za mene je Vuk... Oboje. Čekaj, šta si vi? Jesi više uživao da budeš četnik ili izdajnik? I četnik, i izdajnik, i partizan. Evo i to da ti kažem. Ne, bio si komunista, nije mogao da se živio. NATO, pa naravno NATO. Sad si NATO plaćenih, ovako je tebi. To je to što zapravo stvara najveće nevolje u ovoj sredini. Dakle, deobe na četnike, partizane, Ljotićevce, Nedićevce, Levičarge. Možda bude sve, da. Dakle, Vuk je za mene u ovoj priči isključivo pisac koji je napravio 3 romana, zapravo romana iz kojih bi mnogi mogli naučiti kako pisati o nečemu što je bilo uslovno rečeno prihvatljivo i lepo, a razoreno je, a u razaranju i dalje. Dakle, ljudi učestvuju i ne libe se da pokopavaju nešto što je već pokopano. Dakle, priča je završena. Evo, ti si, Bojane, napisao biografiju Aleksandra Rankovića. U kolektivnoj srpskoj svesti Ranković je smenjen jer je bio veliki Srbin. I sa njegovim smenjivanjem na Brionskom planu počinje propast Jugoslavije. Pre toga, pod misterioznim okolnostima, stradao je u saobraćajnoj nesreći Slobodan Penezić Krcun, u sećanju Srba još veći Srbi. Srbi su najdostojanstvenije ožalili 2 svoja najveća dželata, Slobodana Penezića Krcuna i Aleksandra Rankovića. To su bile spektakularne sahrane i gotovo bunt i narodni ustanak Srba. Slobodan Milošević i Ivan Stambolić su odlazili kod Dušana Stupara, šefa državne bezbednosti u Beogradu, i gledali snimak sahrane Aleksandra Rankovića, koje je dobila takve osude, napade, hajke u Zagrebu, u Sarajevu, vraća se Rankovićevstvo. I Slobodan Milošević je poslije odlazio sam i uzeo jednu beležnicu i beležio šta god narod kliče na sahrane Aleksandra Rankovića. To je otprilike bio program 8. sednice i Slobodana Miloševića. I praktično umjesto da prihvatimo pad Berlinskog zida, mi smo tražili revanš za Brionski plenum, samo da ne pobedi Tito, Krajačić i Kardelj, nego da pobedi Ranković. Mi smo praktično 30 godina pokušavali da rehabilitamo Rankovića umjesto da budemo prva zemlja Europskoj uniji. Tu si u pravu sa tom neobičnom paralelom. I ta priča koja dolazi vjerojatno od ovoga Stupora govori, potvrđuje ono što su arhivski dokumenti govore o sahrani Rankovića, da tadašnje partijsko rukovodstvo, i gradsko, i savezno, i republičko, ne, nisu mogli da procene kakav je to događaj. Oni ga procenjuju kao događaj sa velikim implikacijama, ali o kojima još uvijek ne možemo da sudimo pravilno. Što je vrlo zanimljivo da kao ocena iz septembra 1983. godine. Sasvim je moguće da je Milošević, za Stamulića nisam siguran, ali Milošević u suštini jeste izdanak Brionskog plenuma, jeste izdanak te Rankovićeve poražene struje, ali i kod jednog i kod drugog postoji zabluda da su oni veliki Srbi. I za Rankovića, i za Krcuna, i za Miloševića. Za Krcuna on je jedan specifičan lik, a za Rankovića je sasvim jasno da je on čovjek koji je na četvrtom plenumu je smenjen zbog velikog srpskog navodnog, ali na trećem plenumu, 3 mjeseca ranije, on upravo osuđuje veliko srpstvo kod svojih drugova u partijskoj bazi u Srbiji. Tako da mi nemamo podataka da je Ranković bio veliki Srbin, on je bio zaista jugoslovni Srbin, bio po rođenju i po odrastanju i svemu, ali je bio jugosloven politički, čak kasnije on je u stvari savezni političar. I u vremenu 60. godina kada republike počnu da se izdvajaju i partijske grupacije imaju svoje baze u republikama, Ranković postaje potpredsjednik SFRJ, Tito potpredsjednik, i gubi bilo kakvu bazu u srpskom političkom rukovodstvu koje preuzeva Petar Stambolić i ova druga grupa, kasniji liberali i tako dalje. A Ranković ostaje sa samo 10-ak ljudi koji mu čine taj ofis, štab, potpredsjednika. Dakle, on sam je izgubio mogućnost posle Brionskog plenuma da bude prepoznat kao Srbin. Tito je pozvao Zinu Penezić, Krconovu udovicu, i rekao: sad mogu da ti kažem, Marko je ubio Krcona. Da. Evo sad, apropo... Samo da kažem, znači ima dve slike, i Rankovića i Krcuna. Ovi u vremenu dok su živi, to je jedna slika. Ima ova apokrifna slika kad je Krcun mrtav, odnosno kad Ranković je u totalnoj tišini političke izolacije, kada on postaje veliki Srbin i kada on uđe u kafanu, sviraju marš na Drinu, Sinđeliću i tako dalje, i kada je njegova sahrana u stvari but nekog nekontrolisanog srpstva koje je bilo pritešnjeno u Jugoslaviji. Jednom prilikom, pošto je Brionski plenum očigledno velika i srpska tema... Nas nije interesao pad Berlinskog zida, nego samo da Ranković pobedi na Brioni. Koča Popović, između ostalo, kaže: to je zapravo najteži, najtragičniji trenutak jednog čoveka koji je bio veran kao pas i više od vernosti jednog psa Josipu Brozu Titu. Dakle, on nije verovao da mu se to događa i Kočin je suda, je zapravo on je bio najpoverljiviji čovjek Josipu Brozu i da ga je on vešto čuvao od svih ostalih koji su. I tu je zapravo počeo, dakle, tog trenutka, po mom uverenju, je počeo raspad Jugoslavije. Da, raspad Jugoslavije i kroz zakone i kroz sve što se... Do tada. Jovan Veselinov puca na Edvarda Kardelja u ovu. Dobro, slučajno. A onda odlazi k tobože da uči engleski kod Srđe Price, ambasadora u Londonu. Tada je Rankovićeva linija pobedila. Tito drži govor u Splitu protiv... Pobedila na trenutak. Ali oni se vraćaju. Oni Tito objašnjavaju da jedino Jugoslavija može da se sačuva federiranjem federacije. To je pobjeda Bakarića i Kardelja koja će biti krunisana raspadom Jugoslavije. Čak u svojim memoarima Veljko Kadijević, ministar odbrane, on govori da je sve počelo na Brionskom plenumu. Pa jeste počelo na Brionskom plenumu. Brionski plenum u stvari je ta zenit tog tog perioda koji počinje 1962. godine, kada Tito u suštini Rankoviću prvo daje prednost centralizmu. Kao svom nasledniku, već je star Tito. Ne sasvim u ličnom smislu, nego kao čoveku koji će smiriti i Kardelja i Bakareća i tu grupu. Međutim, Ranković prosto iz svog ličnog nekog poštenja ne želi da uđe u taj sukob, ali slovenačko i hrvatsko rukovodstvo ulaze svesno u taj sukob, formiraju dakle posebnu, da kažem, grupaciju koja će Rankovića zbrisati sa scene. I tada, na Brionima, kad se piše taj ustav 1963. Kardelj kaže Dobričić Osiću, Jugoslavija za nas samo tranzitna stanica. Dobrica plače prema svojim beleškama. To već pomenjemo drugi put. Znači, Jugoslavija je tranzitna stanica za mnoge narode koji su u njoj bili, ali zato bih ja pitao i Vuka sad ovde, zašto mi Srbi nemamo adekvatnu kritiku jugoslovenstva, nego, kao što rekao ranije, i dalje bi bili rado Jugosloveni. Kada čovjek zagrebe, rado bi bili Jugosloveni. Ne svi, ali većina. Kako to da nismo u međuvremenu na bazi dva referenduma o Jugoslaviji, Drugom svjetskom ratu i 90. godinama, doneli sopstveni sud o Jugoslaviji da je ona bila ipak loša stranica srpske istorije u 20. Bojana, odgovorit ću ti ja. Čitao sam u Americi beleške Slobodana Draškovića, koji je bio profesor univerziteta, koji je za vreme rata bio u zarobljeništvu u Nemačku i po dolasku u Čikago napravio je ekstremno srpsko društvo Sveti Sava. I on opisuje bekstvo zarobljenika iz Nemačke i negde u Švajcarskoj sreću oni Maksa Luburića. I oni u bekstvu sede s njim i piju u kafani. I on njima kaže, 1 milion smo vas pobili i vi i dalje tvrdite da smo braća. To je u nekom srpskom karakteru, Vuče, da oprosti sve. Pa ne znam, mislim, iz zaleta i olako sad to komentarisati ne bih. Ali ja mislim da ova knjiga kaže da je sve počelo, o čemu ste malo pre pričali, ja pažljivo slušao, 27. marta. Niti bi bilo Tita, ni Bakarića, ni Krcuna, ni Brionskog plenuma, ni Ante Pavelića, ni Togluburića, ni genocida nad Srbima, ni Vuka Četnika, ni Vuka Partizana, ni Vuka NATO izdajnika. NATO izdajnika ne. Sigurno bi... Već bi bilo davno u NATO. Tito ušao u NATO 51. Sigurno bi Jugoslavija bila spašena. I pretpostavljam, našla se na strani ratnih pobednika na kraju Drugog svjetskog rata i bila među prvim osnivačima NATO alijanse. I bila bi među prvim članicama Evropske unije. I bilo bi naš sad u toj Jugoslaviji više od 30 miliona. Prema tome, velika nesreća na sve u toj državi i na tu državu sručila se ovoga dana. To je bio britanski dan u Beogradu. Ali ima jedna velika država u kojoj će moći svi Srbi da žive. Nije sve propalo sa Jugoslavijom. NATO je jedina zemlja u kojoj Srbi svi ponovo mogu da žive u istoj državi. Da bi okajao grehe. Ali Vuče, šta bi se desilo da je Jugoslavija nije bilo 27. marta, nego ostala verna 25. martu? Kad bi se pojavile sovjetske trupe u 1944. godine, kako bi se Sovjeti poneli prema Jugoslaviji, na primjer, kao što su se poneli prema Bugarskoj, Rumuniji, Mađarskoj, neke su bile prijateljske, neke ne, kako bi se sovjetska vojska u Jugoslaviji neutralno i sklonjeno od vetra rata ponašala 1944. godine? Kao prijatelju ili kao neprijatelju? Da li bi uveli tada komunistički režim? Da li bi mi tada prepušteni Sovjetskom savezu kao zoni uticaja ili bi uspeli da sačuvamo se od Sovjeta? Znači, Sovjeti, mi smo, bi se 25. marta sačuvali od Nemaca, ali kako bi se od Sovjeta sačuvali 44 godine, ja to ne znam. A ja znam da ni te 44. Crvena armija nije imala neku nameru da gazi preko Jugoslavije. nego je otišao Josip Broz Tito u Moskvu. Odleteo je sa Visa i isklopio sporazum sa Staljin. Ali Vuče, vi rekao ste da nije 27. marta ne bi bilo Tita. Znači, nemamo Tita sad. Čekaj, sad ja govorim i tada ih je pozvao Tito. Kao? Pozvao ih je. Zašto ih je pozvao? Zato što se je plašio ishoda građanskog rata da možda Mihajlović ne pobedi. Evo, Vuk ponovo, Dražnjac i Četnik. Ne, ovdje su pitanje odnos Sovjeta prema nama koji smo verni navodno 25. marta. Ne bi bilo Tita. Zašto si ti bio na strani Draže protiv Tita, iako su obojica bili ruski agenti? Obojica su bila za Jugoslaviju. Obojica za Jugoslaviju, to je tačno. A obojica ruski agenti utvrđeni. Pa sada je. Draža na suđenju kaže u mladosti sam gledao, verovao da se nešto novo rodilo u Sovjetskoj Rusiji, ali se ubrzo razočarao. Razočarenju je dosta doprineo i Dragiša Vasić, koji je također bio levo orijentisan, dok se nije vratio iz Sovjetske Rusije i njegova knjiga Crvene magle zapravo otvorila je i ovdje... A branio atentatora na Kralja Aleksandra, spaso je Stejić. Mada ne i samo Vasiću. Bio je najvatreniji branilac svih komunista koji su za vreme Kraljevine izvođeni pred suda. Tebi da odgovorim, opet kažem, Sovjeti ne bi imali šta Crvena armija, ne bi bila potrebe da oslobađa zemlju koja ne bi bila pod Nemcima. Ali isto je bio slučaj s Bugarskom. Mi bismo, ne, da nije bilo 27. marta, Kraljevina Jugoslavija bi 27. napala Rajh. Ali bi pre toga Britanci i Amerikanci iskrcali se na našu obalu. Italija je već bila pala. I ovo bi bila sfera, Balkanski front, zapada. Znači, Jugoslavija je bila sila pobednica, a ne poražena kao Rumunija i Bugarska. Crvena armija je te 43. Ja sam u velikoj dilemi tu, ne znam. Čekaj, ali gledaj, postoji jedna... Ako gledamo hipotetički... Evo, ti si historičar, postoji jedna knjižica koja je najstrožije zabranjena, koju je pripremio Milovan Đilas posle 48. godine. A, da. Išli su od kuće do kuće u Beogradu, gde su ruski vojnici ubili nekoga, silovali, sa imenom i prezimenom, od Praga do Praga. I ta knjižica je štampana. Posle pomirenja sa Staljinom, knjiga je uništena iz svih biblioteka u... Jeste, 54. godine je uklonjena iz... Ne postoji ta knjižica i ja sam je našao u biblioteci jednog od funkcionera. To je najstrašnija knjiga koja postoji. Ruski zločini prilikom oslobođenja Beograda. I ta knjiga do dana današnjeg nije štampa. Zašto je ne objavljuješ? Daću da objave ono Magnum Crimen 4. tom. Pa imaš li tamo? Imam knjigu. Imam. To je najstrašnija knjiga koju sam čitao. Ruski zločini prilikom oslobođenja Beograda. Najbriljantnije tekstove protiv bolševizma, bolševičkog imperializma Staljinovog, pišu najveći antikomunisti, protivnici. Ali oni u zatvoru. A ne na slobodi, u zatvoru pišu. U zatvoru, u Sremskoj Mitrovici. To je bio zapravo centar borbe protiv infobiroa. Ali evo, ti si, Bojane, dobio tu privilegiju da pročitaš arhivu Ante Pavelića u Madridu koje je čuvala njegova ćerka Višnja. Ja sam se sreo drugom ćerkom, Marijom i sjenim mužom Srećkom Pšeničkom, koji je vodio najekstremniju ustašku organizaciju. Šta si ti čitao tamo? Pa nije, mi smo tamo došli da vidimo te njegove memoare, odnosno te njegove beleške iz rata, i to je bilo najekskluzivnije i to je delimično objavljeno posle u Zagrebu. Ali Ante Pavelić je jedan skroman pisac i... On je bio glavni junak serije Senke nad Balkanom, jedini simpatičan lik u toj sagi. Mislim, on je u stvari jedan, on nije simpatičan lik, čak ni za hrvatske nacionaliste, njima je daleko Stepinac veća nacionalna figura nego Pavelić. Pavelić je ipak otišao, napustio NDH, žive u emigraciji. Tako da mi tamo smo otkrili te neke njegove beleške koje nisu bile objavljene iz 42. i 43. godine. Jesi čitao njegov tekst gde opisuje poslednji susret s Nikolom Pašićem? On je došao da brani neke Makedonce u Beograd. Pašić je bio u nemilosti kralja Aleksandra i otišao je u Francusku kod njega. I kad on opisuje i kaže nemojte da nasedate na priče Radića, bilo koga, ni Srba, ni Pribićevića. Svi su Hrvati isti kao ja. To je jedan njegov napis, posljednji susret sa Nikolom Pašićem. Moja glavni utisak iz tog susreta u Madridu sa ćerkom Višnjom Pavelić je bio da je ona bila onako Hrvatica do srži, ali da je govorila jezikom kakav se govori u zapadnoj Srbiji. Mene je to najviše bio fascinacija. A to je jezik Hercegovine. To je jezik te neke Hercegovine. To je jezik koji je gotovo blizak Ekavici. Ona nije koristila nove hrvatizme. Čak je ovog mog kolegu iz Zagreba pitala a zašto vi tako čudno govorite hrvatski? Što je meni bilo smešno jer sam ja ćutao sve vreme. Evo, kad sam u Frankfurtu na sajmu knjiga ručao sa Srećkom Pšeničnikom i Mirjanom Pavelić, ja sam pitao kakav je njihov utisak prvi put vide Zagreb posle 45. godine. I Srećko Pšeničnik meni kaže ne mogu da razumem ove komuniste, Tuđmana i ostale. Oni pokušavaju da više mrze Srbe nego što smo ih mrzeli mi Ustaše. Više nego što je normalno. Da, komunistički konvertiti su bili tu posebno dosledni u tome, a pogotovo ovo okruženje Tuđmanova koje se pojavilo, dakle, koje je prešlo iz državne bezbednosti Hrvatske i tako dalje, iz vojske, oni su bili prosto... To je sasvim logično da oni veću negativnost i mržnju ispoljavaju nego ovi koji su dokazani mrzitelji Srba. I nisu mogli da se dokazuju. Vođa Srba u Hrvatskoj tokom Drugog svjetskog rata bio je Duško Brkić. On je predratni pravnik, bio je broj 2 i zamjenik Bakarića. I pričao mi je, šetali su oni u partizanima. Čekaj, zar vođa Srba nije bio Vojvoda Đujić? Vođa s ove te strane. I kaže, Bakarić njemu kaže u partizanima, kaže, Hrvati su najbolja vojska na svetu. Kaže, ja ga pitam, pa kakvi mi pogaj šaka jada? Pa kaže, nisam mislio na partizane, mislio sam na Ustaše. Pogaj ti Crnu legiju, to je vojska, bolji su od Wehrmachta. Bolji su od Wehrmachta? Ustaše nisu ratovale van teritorija NDH. Kako bili su na Staljinu? Ne, to su bili pripadnici legije koja je bila u sastavu domobranstva. Znači, nijedan ustaški vojnik, nijedan ustaša nije bio van Hrvatske i ustaškoj vojske. E sad, ono što je bitno, oni su bili srčani borci protiv Srba i komunista, ali kakvi bi bili u nekoj drugoj okolnosti, to ne znamo. Tako da... i partizanski izvori i četnički izvori priznaju im da su oni zastupnici te ideologije, da se vrlo srčano bore u određenim situacijama. Ali to građanski rat, to nije standardna, reklo bi se, ratna situacija gdje možete da procenite kakva je to vojska. Ti njihovi predstavnici na Istočnom frontu relativno su se dobro borili i ta njihova pukovnija tamo... Ali ta vojska je oslobodila Beograd pod komandom Marka Mesića. Da, ona je jednim dobrim delom ta i italijanska legija su formirale posle tu jugoslovensku brigadu koja je došla i u Čačak i prošla i Beograd i sve do Zagreba dalje. Ali je to je bilo neko iskupljenje za to njihovo boravak na Istočnom frontu i najveći deo njih je posle 1948. godine nestao što iz života, što iz političkog, što iz vojnog. Tako da Tito nije trpeo te došljake iz Sovjetskog saveza. Vrlo bitno za razumevanje Titove vlasti, što sad nema za ovu priču mnogo veze, je to da je imao mlađe saradnike i da su njegovi vojni kadrovi bili obučavani, odnosno imali iskustvo španskog građanskog rata. Dakle, on u svom rukovodstvu nije imao sovjetske importe, nije imao nikakve sovjetske savjetnike i tako dalje. I ova jugoslovenska brigada Mesićeva je jedna epizoda koja je na neki način istrpljena u tom trenutku. Bilo je potrebno da oni uđu u Čačak pre Rakovićevog korpusa ili šta ga znam i da se pojave pred Sovjetima, ali to njihova krajnji domet, oni su uglavnom zbog nošenja drugačije viđenja ideologije i odanosti Staljinu bili ubrzo eliminisani i nisu predstavili nikakvu posebnu vrednost. Sovjeti 1948. godine nisu imali na koga da računaju posle likvidacije Hebranka, Žujevića i Arsa Jovanovića. Evo, nekad u Jugoslaviji sve bilo dopušteno, čak i da se pametni ljudi bave politikom. O jednom od tih ljudi ti si posvetio životno delo, ali pala je bomba i sećanja Koče Popovića koje si ti priredio su izgorala. Nažalost, dakle, to je jedan možda od najznačajnijih, najvećih intelektualaca u politici, bivšoj jugoslovenskoj politici. Čovjek sa ogromnim iskustvom, čovjek izuzetnog obrazovanja, ali koji je zamenio Aleksandra Rankovića kao potpredsjednik Jugoslavije. On je, dakle, zamenio je Aleksandra Rankovića, ali rekoh, o Aleksandru Rankoviću je mislio mnogo bolje nego što su mislili, on je već tad rekao, Kardelji i Bakarić. Dakle, Kardelji i Bakarić, da, Istanbulić i drugi. Dakle, on je bio najverniji Josipu Brozu. Šta je bio, kako je bio, ne ulazim sad u tu istoriju. Međutim, Koča Popović je jedan od onih izuzetnih ljudi i zaista mi je čast što sam imao prilike da upoznajem, iako da ga upoznajem i da razgovaram nekoliko godina sa njim, iako sam prve dve knjige njegovih književnih radova malte ne uredio i objavio bez neke naročite njegove dozvole, opirao se na neki način kakav sam ja književnik. Međutim, kad se sve to spakovalo u dve knjige i kad je pogledao, onda je bio zadivljen. Pa kaže, nisam ja bio nezanimljiv pisac. Umeo sam ja da pišem lepe pesme u slobodnom stihu. Zanimljiv. Ali tad mi je rekao, i to su one stvari koje su nevjerovatne, rekao mi, ja sam napisao za jednu fenomenologiju iracionalnu. Dakle, bio sam filozofskog obrazovanja, pripadao je toj takozvanoj frankfurtskoj školi, bio je studirao filozofiju u Frankfurtu. Ali eto, kaže, Marko Ristić je stavljao tačke, zareze, zapete i tako dalje, pa se onda to pripisuje njemu. I sad danas kad to kažete, aha, taman posla nije to. Kakav usak je Gojko ostavio na tebe? On je čovjek koji je razumeo i Miloševićevo doba. Ne mogu da zaboravim njegovu rečenicu, kaže, kad je počela pobuna na Kosovu, kaže, jedva smo ih ubedili da budu Jugosloveni. Ali da ih ubediš da budu u Srbiji, govoreći na albanski, pa kaže, to je nemoguća misija. Pa ja se usuđujem reći da je on bio jedan od najmudrijih ljudi na političkoj sceni Srbije, ali nije povukao se i nije nešto naročito uticao i nije ga niko ni slušao. Dakle, ono što je posvetio se, zapravo ja sam bio fasciniran. Ali bio je kritičan i prema Miloševiću i prema Tuđmanu. On se sjećao Tuđmana, kaže, ne mogu da zaboravim onog Cinkaroša iz Gošnjakovog kabineta koji je sve srpske i crnogorske generale poslao na Goli otok. Te spiskove za Goli otok pravio je kao šef personala. On je tvrdio zapravo ono što je očigledno istina. Kaže, sve to što se dešava u Srbiji i oko Srbije, isključivi krivci za tu priču su srpski političari, što je apsolutno tačno. Dakle, tu je postojala nesloga i tu su se delili na levlji od levih i tako dalje. Međutim, ono što je zanimljivo, dakle, on je jedan od retkih, ja mislim da to danas ne postoji. Ja sam svih 17-18 hiljada stranica prelistao, pregledao, priredio sam 4 knjige za sarajevsku svjetlo, pre svega za Ivana Lovrenovića i, bože, sad trenutno sam zaboravio, i Gavrila Grahovca. Da, Gavrila Grahovca, i to je nešto što je ostavilo i na njih i na mene ogroman utisak. Zašto je ovo posle 20-30 godina nije štampan u Beogradu? Pa ne postoji neko naročito interesovanje. Međutim, ja sam započeo, dakle, on putuje u Berlin. Ne u Berlin, nego u Bonn. Posle ipak uspostavljanja nekakvih odnosa, on ispisuje beleške moguća neprijatna pitanja u Bonu. Mogući odgovori. A varijanta A, varijanta B. Dakle, odatle u vozu za Berlin on piše beleške za Pariz. Ista varijanta. Dakle, i svi ti zapisi su fascinantni. Međutim, ono što je nevjerovatno, dakle, to što je književno u njemu, to nikad nije moglo da izgledi, i on na tim stranicama ispisuje nadrealističku poeziju. Doduče, voleo je Ščerecki da kaže, jel da sam ja najveći nadrealistički pesnik i onda naravno u grohot. Zanimljiv je i verovatno je bio jedan od najduhovitijih. I sam znaš, uverio se ko zna koliko puta. Umeo je da sluša i umeo je da čuje ono što mu svaki od tih sagovornika kazuje, a što verovatno ni onaj ko je sagovornik ne razume šta mu priča i šta mu kazuje. Vuče, za kraj, da li je nova Jugoslavija moguća? Da li će taj mali, veliki Šengen po nauku Amerike trajno obnoviti zajednički život na Balkanu? Bez obzira na ratove, bez obzira na ove užase, Srbija u Bosnu i Hercegovinu izvozi više nego u Kinu, Ameriku i Rusiju zajedno. Kad nisu bile ove takse na Kosovu, razmjena s Kosovom je bila veća nego s Rusijom. Mi smo jedni drugima mera i niko nas ne može ovdje rasterati. Mada mi Srbi, niko od nas se nije pitao zašto su se ostali od nas razbežali. Kad smo 1918 imali podršku sveta, svi su hteli da budu Srbi. A poslije pada Berlinskog zida čak ni pametniji Srbi su to odbijali. Dakle, problem je ovdje. Pa naravno, i ja verujem da smo pred izborom i da curi sat. Ili da postanemo normalni, da se saberemo. Njemu jedan čovjek je završio političku karijeru kad je rekao da su Srbije ulud narod. Znamo mi šta je se desilo sa Jovom Draškovićem. Nemoj ti da stradaš ponovo, poslije svega. Dovoljno si stradao. Srbi lud narod. Evo, pogledaj kako je bogata ta Slavonija. Evo, Hrvatska je u Evropskoj uniji. A zarasla u korov. Otišli su da budu konobari u Beču i u Minhenu. Masovno iseljavanje iz Hrvatske, iz Srbije, iz Bosne nestaje nas. Nema Srba, ali neće ni Hrvati. Zato što smo mi u ovakvim međusobnim odnosima. I zato se ja nadam da se nešto na geopolitičkoj sceni ipak menja. Da se, pazi, katastrofa Evrope i uspon Hitlera i Musolinija počeli su posle Versaja kada je sklonjen Woodrow Wilson, kada Amerika odbija da ratifikuje Versajski ugovor, kada Amerika neće da uđe u društvo naroda, iako je na njen predlog u Versaju formirano društvo naroda, i kad se lansira parola America First, prvo Amerika, idealna situacija za Hitlera i Mussolinija. Nema Amerike u Evropi. A gdje smo sad? Sada, povlačenje Amerike iz Evrope, sukob između Evrope i Amerike, parola America First, sukob na relaciji Washington-Berlin, pa čak i Washington-Pariz, idealna situacija za dva nova totalitarna režima, u Pekingu i u Moskvi. A na Balkanu situacija slična onoj 90-ih godina. Amerika shvata da ne može bez Evrope, a i Evropa da ne može bez Amerike. Ovo što se dogodilo u Vašingtonu s ovim sporazumom otvara put američkom povratku ne u Srbiju, nego na Balkan. I ne samo to, nego uveren sam da će to i povratak na Balkan biti i povratak nekakvom i ekonomskog i kulturnom i ne znam kakvom sjedinjavanju i da sledi nova Jalta. Da će Amerika, da završim, i Rusija da se dogovore o podeli sfera uticaja Americi, odnosno Zapadu Balkan, Rusiji njeno unutrašnje inostranstvo. Vuče, iz tvojih usta u Božje uši. Kad je Amerika bila na našoj strani, niko nam ništa nije mogao. Pa nije. Nisu sve banke u Srbiji inostrane, Poštanska štedionica, 100 godina tradicije, jaka banka, odobrava stambene kredite, 10% učešća kupcima prvog stana. Mi imamo i Rubinovu vinjak Kovu. Mi znamo da je Macron čovjek od stila i uticaja rekao da je Rubinov vinjak najbolji konjak van Francuske. Znamo kako je Jean-Claude Juncker uzeo ono burence, odvrnuo slavinu i čekali su red i Tači, i Milo Đukanović, i svi znani i neznani na svim kioscima, benzinskim pumpama, u hipermarketima. Sve je sklono padu, jedino afrička šljiva ne pada, za muškarce koji znaju. To je bila ćirilica.